Reče Aba Daniel kako je Aba Arsenije pričao kao nekom drugom, a u stvari je vjerojatno pričao o sebi. Dok je neki starac sjedio u svojoj čeliji, dođe mu glas. Dođi i pokazat ću ti ljudska djela. On usta i iziđe, a glas ga povede na neko mjesto i pokaza mu Etiopljanina kako siječe drva i slaže veliku hrpu. Kada je htio ponijeti drva, nije mogao. Umjesto da odvoji dio tereta, opet nasječe drva i doda na hrpu. To je činio dugo vremena. Ode malo dalje pa mu pokaže čovjeka kako stoji pokraj jame i grabi vodu iz nje te je izlijeva u šuplju posudu tako da je voda istjecala natrag u jamu. Reče mu glas opet, dođi pokazat ću ti još nešto. Ugleda hram i dva čovjeka na konjima kako jedan nasuprot drugome nose unakrsno koma drva. Htjedoše proći kroz vrata, no nisu mogli zbog toga što su im se komadi drva sudarali. No ni jedan se ne povuče pred drugim kako bi ispravio svoj komad drva. Tako ostadoše ispred vrata. Glas na to reče. Ovo su oni koji nose jaram pravednosti s ohološću i ne poniziše se kako bi se popravili i hodali poniznim putem Kristovim. Zato i ostaju izvan kraljevstva Božjega. A onaj koji siječe drva, čovjek je u mnogim grijesima, umjesto da se obrati i još dodaje bezakonja na svoje grijehe. Onaj što grabi vodu, čovjek je koji doduše čini dobra djela, ali ih zatim pomiješa s lošim djelima, pa time upropasti i dobra djela. Svaki čovjek treba, dakle, paziti na svoja djela kako se ne bi uzalud trudio. Hvala Isusi Marija, dobra večer, evo još jedna priča iz života i izreka pustinskih otaca. Međutim, mi ćemo čuti večeras, kao što to biva inače u Moru milosrđa, pravu jednu životnu priču. Vaš večerašnji gost je dr. Miroslav Rankić, on dolazi iz Rijeke i zapravo isto poznat po dobrim dijelima, čućemo kojima zapravo je s jednim dobrim dijelom i kad smo se telefonski čuli, onda već nagovijestio zapravo jednu molbu da bi se pomoglo malo u njegovoj župi, su neki radovi. Dobro večer i hvala Isusu Marija, dobro nam došli, gospodine Vrančić. O čemu se radi? Ajmo odmah krenuti s tim da napravimo prvo dobro djelo večeras. Konkretno, da. Pa evo, zapravo ja dolazim iz župe Sveta Ana iz Rijeke Gornje Vežica. I ta župa je zapravo, recimo, dosta mlada župa, ali je, ja bih rekao, jedna posljedna župa gdje je stvarno jako živo i stvarno lijepo, lijepe stvari se događaju. A imam i baš posljednog župnika koji se jako trudi u svojoj župi, veličasni Mikele. I lijepo to ide, ali imamo i velike zahvate u crkvi. Crkva se uređuje, radi se jedna velika freska. I zapravo ja bih ovom prilikom pozvao kogod hoće, neka malo pomogne, da to ćemo dovršiti. Znači, te zahvate naše crkve, da se to odradi i da bude kako treba. Evo, bit ćemo pomoć u toliko što ćemo na našem ekranu tijekom našeg večerašnjeg razgovora ispisati broj računa i Facebook stranicu župe. Super. Dakle, svatko tko osjeća da ne bude ovaj kao što lijeva vodu u šuplju kantu, neka ulije u punu. Nalazi se u ta puna kanta potrebe se nalazi u Gornjoj Vežici u Rijeci. Vi ste profesor na Tehničkom fakultetu u Rijeci. Tako, jesam, da. Što radite? Opišite nam ukratko. Vaša profesija, ono što čime se bavite, je izuzetno zanimljiva. Da. Pa evo, moje područje je elektrotehnika. Ja sam zapravo završio FER u Zagrebu i nakon toga sam prešao već prije dosta godina, prije 15 godina u Rijeku, na Tehnički fakultet u Rijeci. I zapravo tamo radim kao profesor. Dakle, ja se bavim nastavom, znanošću i tako. I to je nešto što me veseli. Ali evo, pored toga, prije jedno 12 godina nastalo još nešto novo i dodatno. Ja sam zapravo pokušao spojiti neka svoja tehnička znanja sa nekim idealom pomaganja. Tako da sam, zapravo sam uspio naći. Nije bilo lako, bio je to nekakav osjećaj kao da recimo idete u pustinju. Znate da nešto tražite, ne znate šta je to. I hodite po pustinji, tražite, ali ako dovoljno dugo tražite, naćete. I tako se i meni dogodilo da zapravo krenuo volontirati u Caritasu u Rijeci, u tom mom traženju gdje bi ja to mogu pomoći nekome da mu bude bolje sa tehnologijom. I zapravo sam naišao jednog gospodina, Miroslav Matić, naš sportaš paraolimpijac, koji je zapravo bio nepokretan, to jest ruka može, ali zapravo dosta slabo. I došao sam ideju da se zapravo razvije jedan sustav upravljanja kućom pomoću govora. Tako da zapravo osobe koje su nepokretne, koje zapravo ne mogu ništa sa svojim tijelom, mogu samo govoriti,
da praktički mogu biti samostalni uz pomoć govornih naredbi. On samo kaže upali svjetlo, otvori vrata, to se dogodi. I tad se zapravo prvi put rekao to je to. To je super stvar. Znači, konačno mogu spojiti ovaj, moju tehniku sa nečim što je humano, korisno i direktno pomaže ljudima. Prije sam nakon posla odlazio volontirati, a sad sam imao zapravo šansu da unutar mog posla radim lijepe stvari koje meni ispunjavaju i unutar posla. To je bilo super stvar. Da. Evo sad ću se ja nadovezati na vašu priču svojim jednim malim svjedočanstvom. Mi se do večeras nikad u životu nismo vidjeli, međutim ja znam za vas, jer je moj prijatelj, novinar, dugogodišnji kolumnist Večernjeg lista i kum Milan Jačinović, nažalost sada pokojni, on je upravo bio to, dakle bio je nepokretan. On je pisao praktički do zadnjeg svog dana tekstove, diktirao svoje supruzi i svoje djeci, međutim također ništa nije mogao rukama pokrenuti oko sebe. Nabavili su taj vaš uređaj koji se zvao Servus. On mu je izdavao naredbe, komande, on je, ne znam, otvarao vrata, nazivao telefon umjesto njega, uključivao televizor. S tim što se taj Servus, to je bilo zgodno, znao nekad i sam uključiti. Mi smo znali sjedi, društvo razgovara. Onda se Servus javio oko ponoći i kaže izvolite svojim onim dubokim glasom. Nešto ga je valjda aktiviralo od naših glasova. Vjerojatno javljao se kao neki deus ex machina. Toliko je to bilo zgodno. Kako je nastao taj Servus? Evo ja sam ga imao prilike vidjeti. Dakle, to je doista jedna čudesna stvar da čovjek koji je potpuno nepokretan može baratati, manipulirati stvarima oko sebe, odnosno one najelementarnije stvari. Meni je bilo najvažnije da je on mogao nekoga nazvati. Dakle, on je mogao 10 brojeva koji su mu bili na raspolaganju, najbližih prijatelja i obitelji, nazvati premda je bio potpuno nepokretan. Da. Pa, zapravo, nastavno na bazi tog jednog susreta sa gospodinom Miroslavom, ta je nastala ideja, ali zapravo trebalo nekakvih godina dana razvoja, da se to razvije neka prava verzija sustava koja je bila, recimo, tako upotrebljiva. I recimo, iz tog vremena, to je bilo neke 2008. godine, dosta već davno, pamtim jednu situaciju kad sam došao gospođe Katarine, koja je tako bila nepokretna. Ona je bila prvi korisnik Servusa. Ona je ležala u krevetu, znači može samo micati glavom, može govoriti, ali rukama ne može ništa. I uglavnom došao sam kod nje taj put, postavio Servus i ona je rekla Servus upali svjetlo. I upalo se svjetlo. Ona je samo ostala rekla wow, to je to. Tako je to jako lijepa stvar kada vratite nešto što čovjeku baš jako mijenja život. To je jedna super, super stvar koja baš ispunjava. Jedan moj kolega koji radi slične stvari u Engleskoj rekao je nisam ništa napravio, a ako nisam jednom dnevno nekoga rasplakao sa dobrom stvari, evo to je prava stvar. Da, to je baš definicija dobrog dijela, ne, na neki način. Vi ste rasplakali vjerojatno mnoge ljude. Koliko je Servus se zapravo unaprijedio, on se sad zove i Cervantes, jel? Dakle, on je nešto nadograđen. Da, zapravo Servus se bio dosta dugo razvijao i unaprijeđivo je bilo puno nekih verzija i unapređenja. I u principu ima nekakav svoj razvojni hod, ali zapravo prošle godine je umirovljen. Dakle, Servus više ne radi. A, Servus je umirovljen. Umirovljen, gotovo je Servusom. Zbog toga što trenutno postoje puno drugih sustava. Prije 10 godina toga nije bilo uopće, tako nešto nije postojalo. Ali danas postoji Amazon, Echo, Google Home, puno drugih stvari koje rade. Dakle, nema više potrebe za Servusom. Tako da evo, Servus je u penziji. No dobro, ali vi krećete s podmlatkom. Evo sad je Kokolingo, recimo. O čemu se radi? To je nešto najnovije. Dakle, to je svojstvena stvar. Tako je. Da. Kokolingo je zapravo evo, jedna zapravo digitalna vježbenica, logopedska. Tako da djeca koja imaju problema sa izgovorom nekih glasova mogu vježbati. Kad bi ti pitali djecu što je to Kokolingo, oni bi rekli to je jedna vrlo zabavna igrica. Mm-hmm. A kad bi ste pitali logopeda, oni bi rekli to je jedan jako koristan softver koji omogućava da dijete vježba kod kuće i da što više vježba i da zapravo bude motivirano da više vježba. Jer tipična stvar koja je prije bila da imate jednom tjednu logopedsku terapiju. A logopeda, kao što znaju roditelji koji moraju djecu voditi logopeda u biti nema. Ono, to su oni su, kažete i ko ovo je pustinje vaše. Tako, ko suho zlato, tako je. I to je jednom tjedno tipično terapija. Nakon toga djete odlazi doma i praktički bi moralo vježbati svaki dan s roditeljom nekakve vježbice. I to je zapravo svima dosadno i mukotrpno. Ono što smo mi napravili smo zapravo aplikaciju Kokolingo koja omogućava da djete vježba na jedan jako zabavan način. To je kao jedna igrica za dijete. Avantura sa gusarom Srećkom i papigicom Koko na nekim tropskim otocima i zapravo po tim otocima oni igraju nekakve igrice. A paralelno djeca vježbaju. Tako pokazalo se kao jako lijepa stvar. I ono što je super, mi smo očekivali da će biti dobro, ali ispalo je jako dobro i više nego dobro. O čemu se radi? Znači, dijete vježba kod kuće
I što više vježba, skuplja više novčića i onda može obući papigicu Koko. I zapravo što više vježba, može više toga obući na papigicu Koko. I zapravo djeci jako puno vježbaju. Jer su motivirani da što više tu papigicu oblače i takve stvari. Tako je zapravo ispala jako dobra stvar i jako motivirajuća za djecu. Kako to funkcionira s logopedima s jedne strane, a s djecom s druge strane? Zapravo, kako logopedi sudjeluju u tome svemu? Pa da, u principu logopedi su ti koji isto tako s djetetom rade sa tom aplikacijom, ali kasnije djete može nastaviti samo kod kuće sa roditeljima. Dakle, ja bih rekao da je to nekakva pomoć logopedu da može imati interaktivnije materijale i da zapravo može bolje djete animirati. Da, recite još. E da, i još sam htio reći da jedna zgodna stvar za logopede, štedi im glasnice. Zašto? Mm-hmm. Jer kad logoped ima puno, recimo, terapija tokom dana, mora jako puno govoriti. Mm-hmm. Ponavljati riba ili neke riječi mora ponavljati, naglašavati. To je jako, jako naporno. A ovako zapravo sve te riječi se klika se po ekranu i zapravo aplikacija izgovara, znači gdje mora samo ponoviti. Tako da, evo, logopedima olakšavamo život. To su onda dva dobra dijela. I prema djeci koja uče, zapravo koja uče govoriti. Tako je. I prema logopedima koji ne troše svoje glasnice. Da. Međutim, razvijate još jedan novi sustav, to sam vidio u jednom razgovoru s vama u Glasu Koncila, da je taj sustav, dakle, da će se mislima moći upravljati isto kao što riječima u servusu, dakle da se upravlja i pali, recimo upali svjetlo, uključi svjetlo, da se dogodi da će se to moći. Kako će to funkcionirati? To mi doista zvučalo kao znanstvena fantastika. Fantastika, da. To smo razvijali već prije jedno par godina. To je bio projekt koji je bio financiran od HAMA Bicrova. Radi se o tome da sam bio u Šibeniku kod jednog mladića koji je stradao u prometnoj nesreći. Imao je tešku traumu glave i zapravo praktički on leži kod kuće, nepokretan, nema voljnih pokreta uopće. Kada gleda u prazno i praktički ne daje zapravo znakove da je svjestan. On praktički je živ, ali kažu da neko stanje u kome. E sad, ja sam, kad sam došao, zvali su nas njegovi roditelji da dođemo, i ja sam pokušao sve moguće pomagala za komunikaciju. Znači, ono što mi radimo isto tako, radimo sa raznim pomagalima, tako da osoba koja ne može, recimo, govoriti, da može, recimo, sa pogledom komunicirati, sa ti neki uređaj koji prati oči i takve neke stvari. Probali smo razna pomagala sa njim, ali to nije pomagalo. I onda došlo na ideju da razvijemo nešto što bi bila zapravo kao komunikacija mislima, koja mjeri njegov EEG signal i na bazi toga zaključi što bi on htio reći. Jer zapravo njegova mama bila uvjerena da on nju razumije i da on je svjestan, ali zapravo da je praktički zaključen svom tijelom. Da, zarobljen je praktički u tom stanju. To zapravo zove locked-in sindrom. Mm-hmm. Kad osoba je svjesna svega, ali ne može ništa. Ne može se pomaknuti, ne može čak niti oko pomaknuti. I to je zapravo strašna situacija. Zamislite da ste totalno zaključeni svom tijelu, ne možete ništa, a sve čujete, svega ste svjesni. I ima puno krivih dijagnoza gdje se kaže da neko zapravo u nekom stanju polukome, vigilne kome. Zapravo on je svega svjestan, a zapravo neko misli da zapravo uopće nije svjestan, da zapravo je kobiljka tamo. I uglavnom, ideja je bila razviti takav sustav koji bi omogućavao da se može komunicirati s takvim osobama. Kako to radi? Znači, u principu vi pitate, recimo, Ivane, što te boli? I onda naš softver govori ruka, noga, glava. A paralelno na glavi ima jednu kao, recimo, kacigu s elektrodama koja mjeri njegov EEG signal. Znači, moždanu aktivnost. I kad Ivan čuje što je htio čuti, recimo boli ga noga, on čuje noga, događa se jedan poseban signal u mozgu, recimo to tako, koji je zapravo reakcija kad ste doživjeli ili čuli ono što ste očekivali doživjeti. I tad mi znamo, aha, znači Ivana boli noga, on je na to reagirao. I taj naš softver koji smo bili razvili je praktički to radio. On je zapravo pratio nekakve signale iz mozga i pokušao zaključiti što je točan odgovor od ponuđenih odgovora koje su mi njega pitali, koje je software pitao. Mm-hmm. Da. I zapravo, nakon godinu dana, tako kad smo došli ponovno kod njega sa prvom verzijom sustava, onda smo napravili mali test. Tada ga je pitao kao, Ivane, u kojem gradu živiš? A naš software
na naš softver je davao odgovore Berlin, Zagreb, Šibenik. I kad se čulo Šibenik, dobili smo taj signal. Uh-huh. Znači dokaz, Ivan je svjestan, Ivan može komunicirati, ali samo na ovakav način. Da. Dokle ste došli s tim? Jeste li ga usavršili, odnosno da li se ljudi već s njim mogu služiti? U kojoj je sada fazi? Ne, u principu to je u nekakvoj toj bazičnom stanju koje nije baš još upotrebljivo za ozbiljniju primjenu. Uh-huh. Dakle, ja bih rekao da je to nekakav prototip sustava. Znači, pokazali smo da stvar radi, uh-huh. ali još je to daleko od komercijalne primjene. Bilo je puno prepreka kod nekakvih još obrade signala i tako, ali uglavnom ono, nismo došli do faze da je to upotrebljivo. Ali ste zakoračili zapravo u tu sferu koja je do tada bila potpuno, potpuno nepoznata. Kako se osjećate u tom trenutku kad napravite neku takvu stvar? A dobro, nije bila potpuno nepoznata. Znači, više timova u svijetu se time bavilo i bavi se i dalje. Dakle, nismo mi baš otkrili nešto novo, nego smo samo neka postojeća saznanja znanstvena zapravo primijenili u praksi na jednom sustavu za komunikaciju. Uh-huh. Vas je zapravo zbog te vaše inovativnosti Google svrstao među u taj najuži krug ljudi u ovoj našoj regiji, zapravo Evropi, po tome načinu na koji vi uspijevate te ideje implementirati u život. To je bila jedna onako dosta važna i poticajna. Da, to je jedno lijepo priznanje, tako priznanje. Da, to je već bilo prije više godina. Da, to je važno. I također ste dobili nagradu Ponos Hrvatske. Moram vas malo hvaliti, vi ste samo zatajni, ne volite se hvaliti, ali ja moram reći, dakle, i Ponos Hrvatske zbog ovoga svega. Spomenuli ste još jednu stvar da ne preskočimo. Malo prije, ne znam koliko su naši gledatelji to primijetili, dakle, upravljanje očima, također postoji jedan sustav, je. To je za djecu. O čemu se tu radi konkretno? Tako je, znači u principu radi se o tome da imate recimo djecu koja su nepokretna, koja recimo ne mogu pomicati svoje ruke ili vrlo malo. A isto tako ne mogu ni govoriti. I to je baš velik problem. Znači, bilo je slučajeva kad imate dijete, baš sam čuo jednu priču iz Pule, dijete koje je danima plakalo, znači leži nepokretno u krevetu i samo mu cure suze. I roditelji ne znaju šta se događa, šta ga boli, nema pojma šta ga boli, jer on ne može reći što ga boli. I u principu, nakon tih nekakvih dana agonije, na kraju su završene operacije da je slijepo crijevo. Nije bilo slijepo crijevo, kriva operacija. Bolo ga je zub. Znači, imate dijete koja boli zub danima, a ne može vam to reći. Tako da je baš onako strašna situacija. I tu zapravo pomaže komunikacija pogledom. To je zapravo, mi to distribuiramo u Hrvatskoj, taj sustav. To je sustav jedne švedske firme, zove se Tobi Komunikator, gdje zapravo osoba ili dijete gleda u ekran i što god pogleda na ekranu, to će se aktivirati i čuće se poruka koja je tu snimljena. Dakle, samo morate pogledati u neku točku ekrana i čuće se recimo žedan sam, gladan sam, hladno mi je, boli me zub ili tako nešto. Tako je vrlo, vrlo korisna stvar. A odrasle osobe koje su isto tako paralizirane mogu se očima pisati. Ja sam recimo prije nekoliko godina bio slomio obje ruke u igri sa djecom. Da, bio sam pao i polo me ruku. Eto, bio sam malo previše uživio. I onda sam bio ovako u gipsu u obje ruke, ovako se stajao. I onda sam taj naš Tobi komunikator, uzeo sam taj Tobi mali uređaj koji se spoji na kompjuter ispod ekrana. I zapravo sam radio svoj posao tako da sam zapravo ovako sam stajao i gledao sam u moj ekran i pisao sam mailove. Samo sa očima. Ovo da mi se zvuči nevjerojatno. Kako to funkcionira? Kako gađate riječi? Kako se to može povezati? Da. U principu imate virtualnu tipkovnicu. Znači, uređaj prati vaše oči, točno zna gdje vi gledate. I vi zapravo pišete slovo po slovo, gledate jedno slovo, drugo slovo i tako zapravo pišete po ekranu. Da, tako da jako zanimljivo. Da. To je vrlo. E sad, jedna konkretna stvar, dakle, ljudi, gdje se mogu se vama obratiti? Kako vas mogu pronaći? Gdje to, ako tako netko ima dakle, potrebu za tim, zna nekoga da mu treba, kako se to može nabaviti? Koje su cijene tome i sve skupa? Evo, da možda malo proširim priču. Znači, to kad sam počeo sa servusom, znači, kad je došlo do te ideje, ja sam zapravo shvatio da fakultet ne može prodavati stvari, ne može proizvoditi, ne može dati garanciju, ne može dati servis. I tad sam prvi put zapravo shvatio da zapravo trebam pokrenuti firmu. Uh-huh. I tad se baš otvarao Znanstveno-tehnološki park Sveučilišta u Rijeci. Tako da smo bili prva firma u inkubaciji kod njih. Firma se zove E-glas kao elektronski glas. Uh-huh. E-glas.
I zapravo pokrenuo sam firmu onako zbog toga. Onako krenuo sam isto opet u nešto vrlo neizvjesno. Ali misija firma bila jako jednostavna. Znači koristiti naprednu tehnologiju kako bi pomoglo specijalitetom, kako bi ih učinili samostalnijima. Evo, time se mi bavimo. Znači, pod kapom sveučilišta, znači koristimo neku naprednu tehnologiju da bi pomagali. Evo, time se bavimo. I sad, nakon tih nekakvih inovacija, nam se počeli ljudi javljati sa raznim upitima. Tipa, nam bi trebalo ovako nešto, onako. A puno to već postojalo. To je stokole, recimo, u Americi, pa ono ne je bilo garancije, dugo se čekalo i tako. Tako sam mi odlučio kao e-glas ne samo više proizvoditi stvari, nego raditi i distribuciju nekakvih pomagala koje su tako najbolja u tom području. Da. Komunikacija pogledom i takve neke posebne stvari. Da. Znači, ako netko ima potrebu za tim, evo konkretno za ovim stvarima koje smo mi večeras nabrojali, da bilo se radi o djeci, logopedu ili upravljanje pogledom o djeci, odraslima ili o ovim glasovnim, znači može se javiti vama u e-glas i razgovarat ćete, prilagoditi ako treba nekome nešto i to sve tako skupa. Je, da. E sad ono što mene nekako najviše zanima, zbog čega smo ovdje, i dakle ta potreba da pomažete drugima i da radite to što radite, evo na ovaj doista jedan, ja ću reći čak i senzacionalan, jedan fenomenalan način, dakle ovo je čak i možda i više od nekih običnih dobrih djela. Svi smo naučili neko dobro djelo, malo, veće, manje, međutim ovo su doista sjajna, dakle, dobra djela. To vas potiče vaša nutrina. Dakle, vi ste vjernik, ali ste i znanstvenik. I sad kod nas dosta ima, tu se pokušava u javnosti stvoriti nekakav antagonizam između vjere i znanosti. Kako vi to konkretno živite u vašem životu? Da. Pa ja u principu taj antagonizam nisam našao kod sebe. Znači, nikad nisam s tim problema. Ja sam u principu odrastao u vjerničkoj obitelji. To mi je normalna stvar. Normalna stvar mi je i znanost. I zapravo ne vidim tu neke specijalne probleme. Tako ne znam šta da vam kažem zapravo. Kad to za vas nije problem. Ne? Upravo tako, da. Zapravo, s druge strane, zašto se stvaraju problemi između i napetosti između tih stavova o vjeri? Dakle, vjera ne isključuje znanost, ali čini se da znanost u biti, odnosno dio znanstvene elite, isključuje religioznost, duhovnost i vjeru kao sastavnu komponentu života. Mislim da je zapravo pitanje šire, zbog čega se ljudi uvijek dijele u tabore. Zašto su jedni za ovu stranku, drugi za onu drugu stranku? Zašto su jedni za ovo, drugi za ono? Neki više vole more, neki vole planine. Tako da mislim da je to stvar kod ljudi što zapravo uvijek moraju biti u nekom taboru. Tako da mislim da antagonizmi nikad neće nestati. Takvi smo mi ljudi. Tako da, ono, ne znam šta vam kažem. Imate li vi zbog vaših vjerskih stavova i opredjeljenja problema ili sukoba, konfrontacija na vašem poslu s kolegama, okolinu u kojoj živite? Ne, baš nikakvih. Tako da, stvarno, nisam nikad s tim problema. Nisam nikad skrivao svoju vjeru na poslu. I evo, baš nema nikakvih problema sa tim. Da. Obiteljski ste čovjek, također imate suprugu, dvoje djece. Dvoje djece, tako je, da. Dvoje djece, srednja škola, osnovna škola, treće srednje i šesti osnovne. Tako da nije nam dosadno. Treba se doma i učiti, ja i zadaće. I tako da, evo, veselo je, lijepo je. Da. A kako uspijevate pomiriti ovaj dio svoga fakultetskog rada i praktički poduzetničkog, jer ovo je de facto i ovog istraživačkog. Dakle, čini se da je to dosta dinamično i gdje pronalazite vrijeme konkretno i za obiteljski život. Pa nije lako, nije uopće lako i imao sam faza kad sam baš pretjerivao pod navodnicima sa tim svojim poduzetničkim stvarima gdje sam jako puno i put ovo bio okolo i obitelj svako patila. Sad pokušavam biti malo razumniji u svim stvarima i nekako balansirati. Ne znam, valjda čovjek se vremena nauči balansirati puno stvari, sve je izvedivo ako se hoće, dakle nije nemoguće. Ali nije lako balansirati, toliko loptica onako. U isto vrijeme, da. Treba imati talenta i za to. Budući da su svi ovi vaši pronalasci, dakle, i svi vaši patenti i ovo što radite, dakle, vaš posao, dakle, svi ovi uređaji su namijenjeni ljudima koji na neki način pate. Vi ste se susretali sa patnjom tih ljudi. Kako ste nju doživljavali? Da, to je baš dobro pitanje i tu sam baš primijetio da zapravo se dosta razlikujemo kao osobe kad pristupamo patnji. Meni, recimo, to nije bio nikakav problem. Znači, nije da se blokiram kad neko je u patnji i ja trebam pomoći. Nekako to prilično normalno doživljavam. I zapravo sam naučio u radu sa osobom s invaliditetom kako zapravo to, svi smo mi iste osobe, svi smo mi nekako isti.
samo što neko je u kolicama ili neko leži, nepratac, ali zapravo svi smo mi isti. Tako da tu ne vidim baš neki problem, ali zapravo primijeti se da i to mnogima može biti problem. Imao sam par kolega na poslu koji su kod nas radili, ali koji bi zapravo zablokirali kad dođu do osobe s invaliditetom u nekom teškoj situaciji. To ih baš onako bi ih potreslo. Ne bi mogli preko toga prijeći. Čovjek se nekako navikne, ali nekome je lakše, nekome je teže naviknuti se na veliku patnju osobe u blizini. Da. Da, čini se čak da možda da su osobe s invaliditetom stigmatizirane na svoj vrstan način u društvu, dakle da ih se nastoji izbjeći. Dakle, vi im idete u susret s vašim životnim stavom, ali sa svim ovim pomagalima koje im nudite, ali na neki način se stječe dojam da se svi od njih miču. Čak se to vidi po nekim vrlo običnim stvarima, ne znam, od prilaza raznim zgradama, institucijama, prometu i tako dalje. Dakle, moramo reći da smo kao društvo malo po tom pitanju nekako ono spori, zahrđali, ajmo tako reći. Da, da. Pa dobro, mislim da je to stvar straha od nepoznatoga. Ako nikad niste bili u blizini osobe koja je recimo u kolicima ili koja ima neku veliku teškoću, ona zapravo vas je malo strah kako sad s njim, onako da ga ne povrijedite ili tako nešto. Tako da, rekao bih, je to neka normalna stvar. Da. Da. Evo ništa, hvala vam na vašem večerašnjem dolasku. Imate li neku poruku za naše gledatelje, budući da ste prvi puta na Laudato televiziji? Poruku? Sad ste me zatekli. Imam dosta potencijalnih poruka koje izabrati. Pa recimo, evo, svako bih postavio recimo jedan izazov ljudima koji nas slušaju, da zapravo pokušaju spojiti ono što su svu struku s onim što ih stvarno ispunjava. To nije lako. Ponekad se čini da to ne postoji, taj spoj onoga što znam i onoga što želim raditi. Ali ako se uspije naći taj spoj, te dvije stvari, onda čovjek bude puno sretniji ispunjen. To je jedna super stvar. Tako, evo, izazov za sve gledatelje. Da, evo, i odlična preporuka za njih. Hvala vam na dolasku. Nadam se da će i župnik biti zadovoljan ovom vašom inicijativom, vašim dobrim dijelom s kojim ste ušli u emisiju. S tim polako izlazimo i iz našeg druženja. Večerašnjim hvala što ste nam došli u studio i posvjedočili ovim doista fantastičnim stvarima koje smo mogli čuti večeras. Hvala vama. Hvala lijepa. Mi se vraćamo nakon glazbene stanke. Dolazi nam nakon toga, kao što znate, naš sljedeći gost, gospodin Rajko Bundalo. Prvih pola sata ćemo razgovarati s gospodinom Bundalom. Nećemo primati telefonske pozive, tako da budite strpljivi. Slušajte što govori pažljivo i nakon toga ćemo uključiti telefone. Moći ćete razgovarati s njim, pitati ono što vas zanima. Držite se uglavnom teme, čućete sve od njega. Evo, malo se odmorite, predahnite uz glazbu i vidimo se za koju minutu. Zoveš, al se bojim, hoću li potonuti. Ti si taj na kojoj idem, uvjeri ja ću hodati. Moja pobjeda.
duša sveti, napoj srca povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru visine, znam da spasitelj je ovdje. Duša sveti, napoj srce povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru visine, znam da spasitelj je. Evo nas ponovno u Moru milosrđa s našim sljedećim gostom. Gospodin Rajko Bundalo je među nama. Hvalim si, Mare, dobro večer. Uvijek je navijek i vas da sve kraje da spoji. Hvala što ste nam ponovno došli. Da. Prvi dio smo rekli gledateljima, malo ćemo porazgovarati, a onda će kasnije oni moći nazivati i pitati vas stvari koje zanimaju. Naravno, zanimanje je jako veliko za vas, ljudi vas vole, traže itd. Ali ono što mene za početak zanima je nekako pitanje, dogovarali smo neke teme. I sad mi je nekako sinulo, kad bi vas pitao koja je nekako za vas u ovom trenutku, u ovom vremenu, nekako najfrekventnija, nekako onako riječ, odnosno fraza za koju biste se vi uhvatili probali o njoj razmišljati. Pa mislim da je to teorija zavjere. Teorija zavjere, zašto? Da, ta sintagma, teorija zavjere. Zašto baš teorija zavjere? Ha, ne znam, to zuji sa svih strana. Što god nek što se dogodi negdje, onda čujem to je teorija zavjere. To je teorija zavjere. I onda bi se dalo razmišljati oko toga. Međutim, nisam smislio ništa, nego sam se pomolio u pripravi za emisiju i onda mi je nekako došlo rasvjetljenje, pa sam nešto napisao, ako je prikladno, mogu pročitati što mi je bilo neposredno čujemo, pred sad da, dva vremena. Da. Jer baš sam stavio taj pojam da vidim što je to zapravo. Jer kad god dođemo gospodinu, njegovo svjetlo nas obasjava istinom i onda potpuno drukčije stvari izgledaju kad kroz molitvu gledaš neki fenomen nego kad ti umuješ. Jer je pitanje koji ti duh onda to tumači u tebi. Čovjek je biće nadahnuća. Mi bez nadahnuća ne možemo ni smisliti, ni učiniti, a ni shvatiti nešto novo. Evo recimo kako je meni ovo teklo. Ovo je nesređeni tekst, ali nek bude nesređen jer to ovo nije studija, nego baš onako. Pojmovi zavjera, urota, tajni dogovor, poslovna tajna, državna tajna, vojna tajna zapravo znače isto.
a kao praksa prisutna je na svim razinama svakog društva, pa i globalnog čovječanstva, što ga nismo izmislili mi, nego nam ih izmišljači formalno raznih, a u biti istih ideoloških teorija nameću, već od takozvanog srednjeg vijeka. Bio on humanizam, racionalizam, građansko društvo, nacizam, komunizam, demokracija, pluralizam, ljudska prava, umjetnost i romantizam, simbolizam, naturalizam, apstrakcija, nova figuracija, postmoderno doba, seksualna revolucija, naravno kao kruna svega, koja dokida i sam pojam čovjeka u Božjem i naravnom smislu u svim narodima svijeta. A taj pojam je čovjek kao muško i žensko, odnosno čovjek kao otac i majka koji u ljubavi začinju, rađaju, odgajaju i čuvaju svoje potomstvo, odnosno svoje čovječanstvo. Izgleda da danas možeš biti sve drugo, samo ne muško, žensko, otac i majka. A što li to drugo znači doli ubojstvo i samoubojstvo cijelog ljudskog roda? To je duhovna zbilja ovoga vremena, to je pravo lice Antikrista pred kojim su nepoželjni samo kršćani. Bar se tako može doživjeti, vidjeti. Od početka povijesti ljudi se dijele na dva tipa društvenih odnosa. Prvi, stalo mi je do svih, a to znači nesebičnost, ljubav. Drugo, baš me briga za sve, a to znači sebičnost gdje se rađa svako društveno zlo. Interesni svijet kuje zavjere metodama zavodljive laži, neprestanih i sve većih nemira i ubojstava sve do dvoglavoga zmaja propasti u simbiozi terorizma i antiterorizma. Glavna mu je smetnja vlastita i svačija savjest i naravno Bog, odnosno njegovo čovjekoljublje, istina i mir. Dakle, s jedne strane ljubav prema svima, a s druge strane zavjera protiv svih. Eto, tako je bilo već kod Kaina i Abela. A naročito jasno se očitovalo u apostolskom zboru. Judina potajna zavjera i Petrovo javno poslanje navještanja svetog evanđelja Božje ljubavi, istine, mira svim narodima s djelotvornom nadom otkupljenja. A da zavjera u povijesti latentno postoji, evo vam konkretnih primjera u vlastitom iskustvu. Djeca se dogovore za tulum u obiteljskoj kući kad nema roditelja, pa tako razore roditeljski dom. Ljudi se dogovore kako će izluditi nekoga u svojoj sredini, neku dobroćudnu osobu, recimo u Dubrovniku ti takve zovu Origino ili Lero ili kako već dužobale drugčije zovu. Svekrva se dogovori s vračarom kako će rastaviti sina od nepoželjne snahe. Političke stranke se dogovore kako će klevetama i sumnjama bez dokaza medijski ozloglasiti neku osobu ili više osoba, pa tako oboriti ugled političkih stranaka drugih. Hitler dogovori sporazum o nenapadanju sa Sovjetskim savezom i Jugoslavijom, pa ih napadne. U javnosti kruži pojam udruženi zločinački čin. Je li to teorija zavjere? U starini Zrinsko-Frankopanska urota. Napoleon zaište prenoćište u Dubrovniku pa uništi Dubrovačku republiku. Poslovni giganti plasiraju robu u bescjenje da unište proizvodnju i gospodarstvo neke ugledne firme ili države, pa i tako pretvore u svoje roblje ili ih uklone sa svoga zločinačkog puta. Imperialističke snage se brinu o pravima radnika i seljaka, o zaštiti malih naroda, marginalnih skupina, o ljudskim pravima, o miru i sigurnosti kojih više nigdje nema. A pri tome osvajaju prostranstva oružanom silom po principu divide timpera, podijeli pa vladaj. Prastari simbol zavjere je trojanski konj. On je danas sve što svojim nerealnim hedonizmom kao život čovječanstva nudi suvremeni globalni svijet. Da je to zaista teorija, znao bi se njezin autor i kao svaka teorija ova bi jednako samu sebe diskreditirala pa nestala. Rastuće prijetnje, nemiri, nesigurnosti uz namjerno plasiranje u javnost enormnih količina poluistina i laži,
ne niču iz teorije, nego iz zavjereničke prakse. Raspamećeni intelektualizam u službi manipulacije metodama društvenog inženjeringa najveće je zlo našega vremena. On ima svoje institucije, financije, zastrašujuću oružanu silu, ulične bukače koji proizvode kaos i sve javne medije u svojim rukama. A pri tome proklamira princip da nije politički korektno govoriti bilo kakvu drugčiju istinu potkrijepljenu čak i činjenicama što se kose s javnom istinom. U tako zaluđenim sredinama buja samo rušilačka strast kao glavna snaga permanentne revolucije. U takvom intelektualnom mraku funkcionalnog racionalizma za robove, a za vladajuće strukture i tekako svjesnog okultizma, čitavo čovječanstvo poput goveda što riču od gladi idu u klaonicu magije i okultne prakse novog svjetskog poretka. To govori Božji duh. To nisam ja smislio. Samo tko ga želi slušati i tko pristaje da ga on neoštećena provede kroz minsko polje svakog vida propasti koje nas okružuje. Na razini ljudskog bića novi svjetski poredak izgleda ovako. Uzeti čovjeku sve njegove, pa po obećanju da će mu se osigurati mnogo bolji uvjeti života. Druga, odvojiti ga od bračnoga druga, predaka i potomaka, od svoga roda i naroda, od svoje tisućljetne civilizacije i kulture, pa ga tako odijeliti od svih i svakoga, da postane depresivni i suicidalni samac. Treće, iščupati mu srce da ne ljubi nikoga u sve većoj boli i nevolji. Četvrto, iščupati mu spolovilo da ne rađa nikoga. I peto, a usput mu i odrezati glavu, da ne misli i ne govori ništa svoje, jer netko drugi umjesto njega misli i govori. Na lažima se temelje sve nade novog čovječanstva, jer ne postoji i ne opstaje novo, već samo ono što oduvijek i zauvijek jest, da kako voljom stvoritelja. Realne nade svake duše i svetog ljudskog društva utemeljene su na vječnoj Božjoj ljubavi, istini i unutrašnjem miru, što nikad nikoga od svojih nisu iznevjerili. Ovaj svijet je nova kula babilonska. Razorit će je opet pobrkani jezici. Kod proroka Joela ima jedan redak, mislim da je to 4. poglavlje, 14. redak, ako se sjećam dobro. Sazovite mi sve narode u dolinu odluke. Razmišljao sam o tog redku, gdje je ta dolina odluke i dok god sam geografski pojam imao u glavi, nisam našao ništa. Ali kad sam prešao na duhovnu razinu, na simboličku razinu, koja je to dolina odluke? Pa to je ova depresija od koje boluje cijelo čovječanstvo. Praznina u dušama, pokradenim dušama, nedostaje život. Sve imamo, samo život nemamo. I to je dolina odluke. U ovoj patnji depresivnog čovječanstva mora svatko donijeti odluku. Želi li živjeti ili umrijeti, odnosno želi li biti Božji jer od njega je život dobio, ili se ubiti kao Juda pa ostati vječni nevjernik. I sad dolazimo tu na našu večerašnju temu, to je tema o spasenju, dakle o osobnoj odluci o spasenju vlastite duše, odnosno putu prema Bogu. Jer ovo je ambijent u kojem mi živimo. Tako je. I ovo je ambijent u kojem nama treba spas. Što to znači konkretno? Kako se sad u toj, što kažete, dolini, u toj depresiji, depresija sama po sebi znači, dakle, još veću dubinu, to nije dolina, dakle, depresija je dubina. Da. Kako onda pronaći iz te depresije, iz te rupe zapravo put prema spasenju? Niste vi izabrali mene, nego sam ja izabrao vas, kaže Isus. I on čeka svaku dušu u toj smrtnoj dolini, u toj grobnici gdje još živiš. Ne bi li se vratio natrag, ne bi li zazvao Bože, ako te ima, smiluj mi se, samo to čeka.
Bog je dao dar slobodne volje. To je vrhunac ljubavi. Dopustiti stvorenju da čini što hoće, pa čak i s njime. Jeli? I on taj dar nikad nikome uskratiti neće. I zato on, poštujući dar slobodne volje, i kad mi propadamo, ne može ući u naš život dok mi ne zazovemo ga. Zato je rekao, ištite, daće vam se, molite, tražite, kucajte. Drugim riječima, dajte mi priliku da vas mogu spasiti. Što je još mogao učiniti Isus zajedno sa apostolima i s majkom Isusovom da Juda ne ide na vješala? Nije mogao učiniti ništa. Zašto? Jer Juda nije htio spas, nego je okoristio se ubojicom ljudi od početka, oklevetao Isusa, doveo batine na njega i na subraću apostole, na svoje društvo, na one s kojima je živio do tada. Doveo batinaši. I kad je vidio da se ne isplati to za 30 novčića što je on napravio, onda nije se vratio kao Petar da zaplače pred njim, jer bi mu Krist sve oprostio. Nego je i dalje u svojoj oholosti bio sam sebi Bog, pa kako mu je đavao koji ga je vodio nadahnuo, e sad se ubi, on ga je poslušao i u tome. Sam je sebi stavio ovom čoko vrata. I to je sudbina oholih ljudi. Sve propada, ali ja ću učiniti nešto veliko, što ubit ću sebe. Sotona nas kuša na taj način. On želi svaku dušu koju zarobi voditi prema samoubojstvu. A prije ubojstva, samoubojstva mora pobiti sve oko sebe da ostane sam. Polomiti sve društvene veze, da nema nikoga, jer je u samoći prokletstvo. Samoća je demonsko stanje. Đavli su odbacili Boga i sav Božji svijet i zato su samci koji se međusobno u oholosti izjedaju. Jeli? I zato u samoći on proba dovesti svaku dušu da ne ubije je on, nego da se sama ubije. Zašto? Da se može Kristu narugati. Eto ti tih tvojih. Umireš za njih, a oni ti se sami ubijaju, ja ih ne moram ne ubiti. I onda govorim ljudima koji imaju poriv samoubojstva, ma ne daj mu gušta. Ako treba, nek te on ubije, ali nemoj dići ruku na sebe ti. I vrlo je zanimljivo, kad sam vodio emisije na Radio Velikoj Gorici tijekom rata i do 2000. godine, 238 emisija je bilo. U prvoj emisiji, gdje još nisam ničim se očitovao da sam kršćanin i da je to kršćanska emisija, jer sam htio prići ljudima drugim riječnikom, riječnikom iskustva ljudskoga, koje je i mene dovelo do obraćenja, jer su pojmovi crkve, Isusa, svetaca, ozloglašeni u javnosti. Ovi teoretičari svega, osim teorije zavjere, su stvorili crnu sliku o Bogu. Ja sam mislio u ono vrijeme da sam ateista, da, i to tvrdi ateista, da Bog ne postoji. Ja i danas ne prihvaćam onoga Boga, jer ono i nije Bog što su mi rekli. Ali kad sam našao pravog Boga, spasitelja svoga, nitko me od njega više neće odvojiti. Jeli? I zato kad sam imao te emisije, prvi glas koji se javio u kontakt emisiji je bio: ja sam danas, jedna djevojaški glas, ja sam se danas odlučila ubiti i zahvaljujući ovoj emisiji nisam se ubila. Puno vam hvala za ovu večer. 238. emisija, bilo je 5 serija, jer sam morao taktizirati, prekidati ono kad bi narašla vojska protivljenja koje kakva i koje kakvih metoda koje su me htjele na svaki način maknuti i iz javnosti i života i moju obitelj uništiti prijetećim pismima. Jeli, onda sam otišao, izvršio sam medijsko samoubojstvo. Tako, pa kad se smije situacija, onda sam dolazio na novo. Jer nisam ja taj koji moram stalno biti u javnosti. Jeli? 238. emisija, posljednja u 5 serija. Posljednji poziv je bio onaj isti prvi: ja sam ona djevojka što se htjela ubiti i zahvaljujući ovim emisijama, evo, još živim i sretna sam što se nisam ubila. Kako to tumačite? Pa, dok duša nije u Bogu, ona nije u praznom prostoru, jer čovjek je duhovno biće. U njemu je ili Božji ili đavolski duh.
nevjera dolazi od Sotone. I koliko je u tebi nevjere, toliko je u tebi Sotone i njegovih pomagača, to jest zlih duhova, koji ti obećavaju raj, a proizvode po tvojim nogama pakao. Zato svi se razočaraju u svoje ideale. Svi, što god napravi čovjek, razočara se u to. Jedino što svetac pravi da se pokloni Bogu i dopusti Bogu da mu uredi život, on živi zauvijek. I njemu ne možeš učiniti ništa. I njemu se čak ni tijelo raspada, jer to tijelo pripada Gospodinu. Ima više takvih slučajeva. Kako naravno, ne? Ja imam slučaj vlastitog brata. Koji nakon 6 mjeseci, kad su ga premjestali iz zemlje, u grobnicu, jer nije bila pripravljena, rekao je ovaj čovjek koji vadi te lijesove, kaže, sinu njegovome, makni se malo, jer to zna za udarati, to je neugodno jako. A on je rekao, kaže, kako god bilo, to je moj otac, ja ću biti tu. I kad su došli do lijesa, izvadili ga gore, ovaj kaže, ovdje nešto nije u redu. Kaže, to obično užasno za udara, kaže, ali ovdje nema nikakvoga smrada. Već se drvo napuhalo, pa ne dihta, a iznutra fini miris izlazi. On koji je doživio obraćenje u posljednjoj uri, kako kaže Isus. Cijelo vrijeme mislio da je ateista, ali je bio čovjek dobra srca, dobre volje. I to mi je, on je spasio selo Paklarevo tamo od pokalja Mudžahedina kod Travnika. I preko njegove teritorije su prešli onda ta izbjeglica, jedini put preko Banja Luke što su izišli ovamo. I jedna Hrvatica, trudnica je dobila trudove i on u svoju kampanjolu je stavio trčati u Banjalučku bolnicu i rodi u njegove kampanjoli. I stalno je govorio, volio bi, kaže, vidjeti toga čovjeka, prezivao se Prlenda s kojim sam pregovarao. Meni bilo žao ljudi. Kako su ti starci, te starice, te žene s djecom, ti ljudi došli gore? Pa ja ne znam, to vojska se ne može gore popeti, kaže oni gore. Kako ću ih ostaviti tako? Ja ih primio, sve zaboravio, čak i hrvatske vojnike razoružati gore. Mogli su me moji ubiti zbog toga, jer to je teški prekršaj ratnih pravila. Što to znači, dakle, kad pričate o njemu? On je cijeli život živio izvan vjere praktički, a umro... Mi smo kao obitelj. Ja sam mislio da je moj otac ateista. On nikad nije hvalio komunizam, ali ga nije nikudio. I nikad se nije protivio crkvi, uvijek je mati i njegova mati i moja mati, njegova žena, jeli? Oni su uvijek obdržavali vjeru u Božić, Uskrs, svetkovine koje smo mi imali, jeli? Obdržavali su, ali on nikad se nije u tome deklarirao. Ja se sjećam samo jedan put kad smo bili djeca, nas dvojica, došli nekakvi ljudi, nikad ih nisam vidio tamo i otac kaže, dosta je toga, nema više vjere u ovoj kući. Djeco, evo vam knjiga pa čitajte. I meni fino doda Novi Zavjet. I ja sav sretan, svetu knjigu smijem imati u rukama. Ja sam danima čitao početak Matejeva evanđelja. Ovaj rodi onoga, onaj rodi onoga, onaj rodi onoga. I tako na kraju Isusa. Da bi meni životno poslanje postalo roditeljstvo, rodovi moji, rodovi moje supruge. I ovo svjedoče ljudi kad su iz ovoga iskustva, što me sam Bog vodio tu, pa do plodova. Ja vjerujem plodovima. Ja ne znam kad je Bog tu na djelu, ali po plodu vidim da je to moglo biti samo Božje. Da, mnogi se ljudi pitaju zapravo kako mogu znati da je Bog na djelu. A moj, recimo, brat Boško, on je kad je od mene uzeo, da je on je mlađi bio od mene, uzeo isto Novi Zavjet i otvori na onaj redak iz Cvjetnice i počne skakati ko lud po dvorištu. Hosana sinu Davidovu, hosana sinu. Ovi govori, kaže, šta je Boško ili poludio, kakve su mu to riječi tamo okolo. Tako da nosili smo u sebi to. Mi nismo imali formalnu vjeru izvana. Jer je moj otac 2 puta jedva izbjegao Goli otok. Bio je pravedan čovjek, prigovorio neke stvari i htjeli su ga 2 puta tamo. Jeli? Tako da nikad nije se tome protivio, ali mi smo obdržavali evanđeoski način života. Skromnost, jednostavnost, čovjekoljublje. Otac je nama govorio, djeco, kad sretnete čovjeka druge vjere i drugoga naroda,
da vam napravi ne znam kakvo zlo, nemojte mu se osvećivati. Dođite, učinite meni što ste naumili njemu, previše je krvi proliveno. To je bio naš dječji odgoj. A kad bi došao bilo koji stranac, prođe pored naše kuće, sve se ostavljalo da se ugosti gosta. Ko Abraham, on je tamo. On nikad nije htio uzeti kredit, ali ako je došao gost, on se zadužio kod susjeda da može počastiti. E to je obiteljski odgoj. Nikad mržnja, poštivanje ljudi. Učili su me da budem dobar i istinit. A to su zapravo temeljne kršćanske... Da, to je u biti ono što smo otvorili večerašnju temu, to je upravo put prema spasenju. Dakle, oni su vam ga otvorili na ovaj najobičniji, najjednostavniji, najljudskiji način i vi ste evo danas došli do toga da to možete nekako objediniti i preneti drugima, što je jako važno. Ima jedna stvar od svih ovih nekakvih svetih ljudi iz Svetog pisma. U zadnje sam vrijeme oduševio me kralj David. Njegov izbor. Zašto je Bog izabrao kralja Davida? Dođe prorok i kaže, Bog je odlučio da jednog od tvojih sinova, kaže Jeseju, pomaže za kralja Izraelova. I ovaj dovede reprezentaciju od 7 ponosa njegovih, 7 sinova njegovih. Iza svakog stoji otac. Evo ih. Kaže prorok, nije ni jedan od ovih. Imaš ti još koga? A ima jedan mali tamo kod ovaca. Pozovi njega. Nećemo sjesti i jesti dok on ne dođe. Dođe David, kaže taj je. Zašto je Bog izabrao Davida? On je bio višak u obitelji. Poslali su ga ovcama. On je bio tamo među vukovima. A koga i ode, imamo ovih sedmoricu ovamo. On je čovjek. On je morao razgovarati s nekim kao čovjek. Jer osnovno svojstvo čovjeka je da govori. Samo Bog i čovjek govore. Samo oni govore. Jeli? I mogu se razumjeti. I sklapaju savez. On je razgovarao sa sobom u sebi. Mi imamo svi to iskustvo. Šta radiš? Razgovaram sam sa sobom. Ma ko je taj ko u tebi govori s tobom tvojim glasom? Onaj koji je tvoj glas stvorio. Jer ne može biti razgovor, a da nema dvojice. Ako je razgovor, onda ste dvojica. Samo je čudesno da ja govorim sam sa sobom, odnosno s nekim koji mi je više nego ja sam sebi. E to je Bog. I na toj osnovi počiva izvorno iskustvo Božje prisutnosti u našem životu. Kad gledam tamo ko su bili najveći gorostasi naše vjere kroz povijest, ja sam to baš na jednom susretu u jednoj karizmatskoj zajednici u Varaždinu, to mi je došlo da kažem. Ajde, molim vas, recite mi, odgovorite na dva pitanja. Jedno iz Starog Zavjeta, drugo iz Novoga. Da vidimo ovoga, radi razlikovanja duhova, jer sam o tom govorio. Kako ćeš prepoznati gdje je Božji duh, a gdje nešto nije u redu? Rekao, ko je bio duhovni učitelj i vođa i kojoj molitvenoj zajednici su pripadali jedan Abraham, Izak, Jakov, sveti Ilija, jedini u Izraelu, ne znam, Ivan Krstitelj, Daniel u užarenoj peći, Gospa, Isus, sveti Josip, ovi, kako se zovu, sveci pustinjaci, mučenici. Koji mi je bio duhovni učitelj i vođa i kojoj su molitvenoj zajednici pripadali, a najveći gorostasi naše vjere? To su sve bili unutrašnji ljudi. Bogotražitelji iz srca do srca Božjega. A što se tiče Novog Zavjeta, da ne zastranimo, jer kao što Bog stvara, objavljuje istinu, tako đavao govori poluistine. Oponaša Božje, ali krivotvori. Pa tako i u našim pobožnostima, jer se vodi jedan kapilarni globalni rat protiv Krista i crkve danas. Ovo je antikristovo vrijeme. Antikristovo je vrijeme ovo. U svemu se to vidi da jest tako. I doslovce svih onih tamo, koliko ih ima, 6 neprijatelja iz Apokalipse, pojavili su se danas kao društvena tijela naspram društvenog tijela Kristovoga ili tajstvenog tijela Kristovoga crkve. Zato sam htio iz Novog Zavjeta rekao, ajmo onaj ključni trenutak naše vjere. Isusa su osudili.
Cijelo jutro do podne ide nosi teški križ, bičuju ga krv iz njega, trnova kruna curi. Nije bilo dosta to, nego su ga raspeli na križu. Sve iz njega izlazi, ispod križa u takvom stanju. Njegova žalosna majka koja svu tu muku nosi cijelo vrijeme i on je još malo živ. Možda koja minuta ili sekunda i predaće dušu. I njegov vjerni učenik koji nije mario za svoj život jer su ga mogli ubiti tamo, nego je ostao s njime do križa i pod križem. Možete li u takvoj životnoj situaciji zamisliti Gospu da pleše, pjeva i udara u bubanj, a Sveti Ivan u električnu gitaru? Sveta misa je šok soba, ili ti, kako se to medicinski kaže, intenzivna njega, gdje umire netko najdraži tvoj i najvažniji u tvome životu. Pa u tu se sobu ulazi na prstima, ne diše se da olakšaš bar malo, da ne otežaš onome koji umire. A mi nekako šećemo kao po svjetovnom crvenom tepihu. Došli, aleluja, aleluja, šta ti aleluja? Šta to znači? Aleluja, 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 na sve strane aleluja. Gdje su ti djela? Gdje ti je srce? I što više čovječanstvo gubi srce, to nam nebo više pokazuje dva srca. Srce Božje istine utjelovljene, to je Kristovo srce. I srce Duha Svetoga, to je Gospino srce. Predlažem da napravimo kratku stanku, našu glazbenu, pa se vraćamo u emisiju. Nakon nje, prvih pola sata našeg razgovora je prošlo. I pozivamo nakon toga gledatelja da se malo uključe sa svojim pozivima. Primat ćemo ih u ovom ritmu kako ćemo razgovarati sa gospodinom Bondalom. Vidimo se uskoro.
Evo nas ponovno s našim gostom, gospodinom Rajkom Bundalom, u večerašnjem Moru milosrđa. Razmišljamo o današnjem vremenu, ali zapravo o vječnim vremenima. Razmišljamo o spasenju, razgovaramo o tome. Vrlo je važan osobni put, osobna odluka, osobni put prema spasenju. Kako ga naći? Pa kad pogledamo povijest crkve, na početku su sve osobe. Svi značajni ljudi iz Starog i Novog Zavjeta su osobe. Svi sveci su originalne, nezamjenjive osobe i imaju osobno poslanje i osobne karizme. Svi mi imamo to od Boga tako. Ali od malena, osobito u naša vremena, u ove zadnja vremena, 20. stoljeće, naročito koje je zapravo 20. 21. stoljeće, to je antikristovo vrijeme, progon crkve, uništenje, iskorijenjenje do kraja, ako je moguće, što naravno neće biti. Tu se poništavaju osobe. Dresira se društvo, prave se kolektivi, kolektivistički duh u kojem tvoja savjest više nije važna. Jer netko drugi umjesto tebe odlučuje o tome. Drugi ti puni glavu svojim naukama. Pošalješ normalno dijete u školu, vratiti se ludo kući. Prvo što ti kaže da je od majmuna nastao. Ja kažem, nije istina. Od mene si nastao. Ne, učili smo od majmuna. Ha, rekao, onda budi od majmuna kad hoćeš, ali ja znam od kod si došao. E onda sve zastarilo, sve ovo ne vrijedi ništa. Sad došli geni, zamisli. Tisuće godina čovječanstvo, sve glupan do glupana, sad se pojavili geniji, drogirani, perverznjaci, samoubojice. E, to je Bog čekao da tako lijepo čovječanstvo bude. I sad mi imamo svoje mišljenje protiv cijele povijesti ljudskoga roda. Mi znamo da sve ne valja, samo mi valjamo. Idemo se napiti, idemo se fiksati, idemo zabiti iglu unutra. Idemo staviti ono, ja sam seljačko dijete, ovaj piercing. Ja sam mislio, ovi misle da su moderni. Pa to su nama svinje nosile tamo, da ne ruju dvorište. Ruga im se Sotona sa time. Prije ono, sve djevojke idu, moraju biti goli pupak. Zašto mora biti goli pupak? Prkosiš Bogu jer pupkovina je linija života. I ti si s pupkovine došla i iz tebe s pupkovine treba doći. Đavlu je daješ tamo. Zato ćeš kod starica hodati savijena. Križa će te boljeti od prehlada. A za što je pupak tako važan? Šta se neko dođe mladić pa gledati pupak onako, ajme meni šta je lijepi, pa prstom malo čačka unutra. Nije, ne znaš što se krije u pozadini. Sotonsko nadahnuće da prkosiš svome stvoritelju. Ti si s pupkovine nastala. Tu na sred tebe. Ne zna se gdje prestaje tvoja majka, gdje počinješ ti. Imamo nekog na liniji, gospodin Ranko, rekao pa ćemo ga primiti. Da nas ne čeka dugo. Halo, dobra večer. Čini se da je prekinuto. Halo, dobra večer. Ima li netko na telefonu? Nema, ne, očito nas je gledatelj nas je malo čekao. Sad će evo iz režije spojiti nekoga novoga. Da, zanimljivo je kako se ljudi povedu za tim nekim pomodarstvima, modama i to za čas se proširi bez velikih analiza. Ovo da nekome kažete, jako bi se iznenadio da mu to... Ali to iz tišine kad gledaš svijet. Onda ga realno vidiš. Ali iz znanja kad gledaš svijet, onda vidiš što svi dresirani vide. Imamo gledatelja na telefonu. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Hvala mi Isusu, Marija. Uvijek je, izvolite. Evo, ja imam jedno pitanje, biti konkretno. Zanima me gospodine Rajko, jel bi mi mogli reći koji bi bio korijen, to jest problem nesanice? Evo, već taj duže vrijeme i nikako da se riješi, da se odmora i eto, to je moje pitanje. Prvi lijek protiv nesanice je počni moliti i odmah će ti se spavati. Jer ne da vrag da se moliš Bogu. To je. Ali treba, isprva će biti jako teško. Jako teško. To su duhovna tlačenja. Druga stvar, ja sam otkrio jednu stvar u svome životu. Ako legnem iza ponoći, propustio sam zadnji vlak koji vozi na nebo.
I onda cijelu noć hodam po kolodvoru i čekam jutro da se vrate ovi što su na nebu bili, da se vratim umoran i ja u svoj život. Obično su to posljedice nekih grijeha u noćno doba. Za vrijeme noći se održavaju svi okultni obredi. U 3 sata popodne je sat mučeništva Kristovoga. U 3 u noći su glavni sati u kojima se vračari, gatari, proklinjači i ne znam, sva ta antikristova vojska vraća i proklinje kršćane, brakove, obitelji, djecu. To su silne, iako nisi u Bogu, onda kako ćeš imati mir? Ti nemiri dolaze odatle. To sam vidio kod ovih mladića koji su svoje vremeno provodili vrijeme do zore. Vani pa se vraćali pijani, zdrogirani, ne znam kakvi. Pa poslije kad se obrate, kaže, ne mogu, imam noćne more, ne mogu spavati po cijelu noć. I tako rekao, čuj, noć si predao đavlu. Sad je pomalo vraćaj Bogu. Ne traži Bog da ti odmah napraviš cijelu noć. Ja dežuram, vidiš, ja noća se molio cijelu noć. I odmah sam svetac. Nije. Zna Bog da si slab, a i ti ćeš vidjeti da si slab. Ne da vrag da se pomoliš. Ne da vrag da klečiš malo. Jeli? Onda uzmi pa 5 minuta ako ne možeš više. Pa pola sata, 20 minuta. Probaj izmoliti krunicu pa ćeš vidjeti da ćeš moći spavati nakon toga. Čim zloduh ode, a od Gospe odlazi, od krunice odlazi, jer krunica što je to drugo nego život Kristov iz Gospinoga srca. Nijedan ga teolog ne može krivotvoriti. Zato krunica pripada posljednjem vremenu kad će doći do velike apostazije, ako već nije došlo ovoga na razini, masovnoj razini crkve. Gdje god vrše reforme, ne mogu izvršiti reformu Isusovoga života u Gospinom srcu. Zato je to posljednji dar spasa koje nam Bog daje. I po njoj dolazi do trijumf njezinoga srca, to jest do obnove crkve, do euharistijskog Isusa na ispravan način opet nakon što prođe ova metla sada. Znači, to je jedna stvar. Znači, vraćati noć Bogu. Druga stvar, može doći i od toga ako su preci u to doba činili koje kakve zločine, jer mi nosimo i to breme nasljeđa koje nije naš osobni grijeh. Ali je naše poslanje da budemo Šimun i Cirenci na Kristovoj kalvariji u našim rodovima. Da se molimo za one koji su griješili pa nam ostavili te zloduhe u nasljeđe. To nije zato da sam ja kriv zbog grijeha, nego da pomognem da se rod koji je griješio mora roditi nekoga ko će priznati da je rod grešan kad ovakvu sudbinu imamo. Zamoliti oproštenje i samo prostiti tim dušama. I moliti oslobođenje potomaka od toga. Tako da rješenje je sigurno u molitvi i polako vraćati Bogu što smo oduzeli. Evo, ja sam imao slučaj jednog čovjeka dolje iz Sinjske krajine koji me nazvao, kaže, od 3 u noći pa do podne. Meni se tijelo raspada. Ja se u užasnom stanju nalazim, a od podne do 3 u noći ko mala beba sam veselo spao. Ja kažem, jesi li jer si išao gatarima, vračarima, ovakvim stvarima? Ne, mi, Sinjska krajina, katolici, nema tu Gospa Sinjska. Rekao, jel ti neko gledao od lan? A je jedna ciganka, kaže, baš tamo na Veliku Gospu, izišla vani, ajde da ti gatam, ja pružio dlan, ali nisam ti ja u to vjerovao. Rekao, ne moraš ti vjerovati, ni dijete ne vjeruje da ga struja udariti može kad stavi čavlić u štek dozu, pa ga ubije struja, je li? Ovoga. Pa je li ti ko prorica u budućnost? Je neki Jovo s Romanije. Pa onda je li ti ko gleda u kao? Je nekakva žena iz Zrenjanina. Pa ova, ja sve bilježim tamo. 28. kojem je išao, bio je nekakav čovjek, Marokanac, u Minhenu ga je našao. Pa što ti je on radio? Pa on je pljunuo i tražio da ja to poližem, pa će me osloboditi. I nije uspjelo, kaže. Vidite dokle se Sotona ruga sa ovim katolikom čovječe, sa kršćaninom, bolje rečeno. Znate, ja pitam, a kad si ti išao tim ljudima? O, svima sam ranio, rekao, eto ti dao si jutro đavlu, pa ti đava u to vrijeme dolazi. Imamo nekoga na telefonu, strpljivo čeka, pa ćemo primiti poziv. Halo? Izvolite, dobro večer. Pa je si Marija. Uvijek je.
Ja vas lijepo volim i poštivam, pogotovo ovoga vašega, Bubalo. Bundalo. Da li je on, brat njegov svećenik Bubalo bio Ivan? Nije. Nije. Idemo dalje. Nije mu brat bio, pričali smo bratu. Ovo je vrlo zanimljivo što ste sada rekli. Mnogi ljudi ne znaju kako se nositi s tim noćnim stvarima i ovo mi se pitanje čini da je onako na pravom mjestu. Ne? Gdje god je nered, tu je neki demon. E sad je pitanje kako je ušao. Ušao je po grijehu. Neko je pristao na grijeh i on se odomaćio tu. Imamo nekoga na telefonu. Halo, dobro večer. Dobar večer, hvala Isus. Uvijek, izvolite. Pa evo, htjela sam samo da pitam, kad se kaže najvažnije je dovesti dušu u nebo, da ništa nije važno na svijetu kao dovesti nekoga u nebo. Može, hvala. Htjela bi, recite. Htjela bi da gospar Rajko objasni što sve učiniti da u obitelji se spase duše, a ne samo obitelji, nego sav ljudski rod. Evo, htjela bih da budem jednostavno u tome da pomogne, da živim to. Je, jasno. Hvala vam na pitanju, gospodine Bundalo. U prvoj zapovjedi Božjoj stoji redak ja sam Bog tvoj, nema i bogova uz mene, ali ima još teksta. Ja sam Bog ljubomoran, kažnjavam grijehe otaca na djeci do trećeg i četvrtog koljena, za pravednost blagoslivljam 1000 puta. S tim da Isus kaže nisam došao dokinuti zakon i proroke, nego ih ispuniti. Na koji način? Otkupljenjem, svakako. Jel? Kad je tako rečeno, Bog zna zašto je tako rekao, ja vjerujem u svaku Božju riječ. Iako mi nije bilo jasno zašto. Do trećeg i četvrtog. Zato što dotle pamtimo čiji smo. Otac, majka, djedovi, babe, pradjedi, prabake, šukun, djedi, šukun, bake. Četvrto koljeno, za peto koljeno nema naziva jer te ljude se ne spominje, niti se o njima nešto zna. A šukun, djed, šukun, baba dolazi od riječi šuknuti djed, šuknuta baba. Priča nešto od prije 100 godina, nikoga danas ne razumije. Zato smo dali taj naziv. Znači, dotle traje pamćenje, dotle mi možemo nešto doznati o svome rodu. Ako nešto nije u redu sa životom potomaka, očito je negdje grijeh nastao među precima. I dok god grijeh nije okajan, dotle đavo smije dolaziti na ono što je njegovo. Njegov je samo grijeh, on nema ništa drugo. Ali kad grijeh je oprošten, pardon, Kristovom žrtvom, on je već unaprijed učinio žrtvu otkupljenja, ali ona postaje djelotvorna kad mi priznamo grijeh, zamolimo oproštenje, izvršimo pokoru i pazimo da ne griješimo više. To su uvjeti svete ispovjedi zapravo. Međutim, mi se ne možemo pokajati za grijehe predaka kao za vlastiti grijeh, ali možemo moliti, oprosti im Bože, da su znali što potomstvu ostavljaju, možda ne bi tako živjeli. Da su znali gdje će im duše završiti takvim životom, možda ne bi tako učinili. Pa evo, umjesto njih ja vjerujem u tebe. Ja te molim, oprosti im ono što, priznajem njihov grijeh, da su griješili. Jer nam nisu ostavili blagoslov, nego zloduhe u nasljeđe. Oprosti im i ja im opraštam. Evo, svu svoju životnu patnju, sadašnju, buduću, prošlu, sve ti prikazujem zajedno s mukom Isusovom, s mukom Marinom, s mukom svih svetaca, kao zadovoljštinu za grijehe te duše. Oprostio je neokajane grijehe, a sve nas potomke oslobodi od đavolskog zlostavljanja, tlačenja, ometanja ili već što se dogodi. Jeli? Na takav način sam išao i napravio sam kao pomoćno sredstvo rodoslovlja, jeli, dva pravokutnika na dnu, napisao sam otac i majka, onda gore opet svaki od dva, od dva, od dva, znači 2, 4, 8, 16, to je 30 duša. Rekao, sjajno, 30 dana imam posla za svoj rod. Ja ću za svaku dušu svoga roda unatrag 4 koljena prikazati po jedan dan svoga vjerničkog života onako kako živi. Sve što danas trpim, sve što danas molim, sve što danas radim, i sveta misa na koju ću poći, neka bude moj prilog za spas te duše, oprostio je grijehe za koje se nije pokajala, a sve nas oslobodi. Nisam pisao imena.
nešto mi nije dalo da napišem. Kasnije sam shvatio da je sam Bog htio tako. Jer što ako mi je neko od predaka vanbračno dijete, a meni lažu da je rođen od onoga? Pa ja na krivom mjestu. Ovako, Bog dragi zna koga mi je tu stavio. Ja sam išao ko malo dijete, naivno, bez znanja, reći evo to mi je problem, daj ga Bože riješi. Jeli? I otac, majka, djedovi, bake, pradjedi, prabake, kako sam išao dan za danom, ništa se nije događalo. Kad sam u četvrtoj liniji došao, treba ući sad u nju, najedanput sumnje se pojavile. Ma jel ja radim glupost? To ne piše u Svetom pismu. Isus ne govori, apostoli ne govore, crkva ne govori. Šta sad, Rajko, izmišljaš gluposti ovdje? Ali sam se sjetio onoga, ispuni Bogu zavjete svoje. Ja sam rekao Bogu da ću to učiniti, pa ću ja to učiniti, makar ne trebalo. I zapravo pobuna je bila jer su se uznemirili zloduhici iz četvrte generacije predaka mojih, gdje se kriju korijenski grijesi moga roda. Kad sam došao na jedno mjesto, dan idealan. Sve što trpim, radim, s time da nisam izmišljao patnje. Jer ja nisam zaradio ni da me stvori, ni da me otkupi, ni da me spasi Bog i posveti. Nego vježbam strpljenje. Za 30 duša, ako 30 dana vježbam strpljenje, ja ću biti strpljiviji čovjek. To će biti drago mome stvoritelju da sam bolji. Ljudima je lakše sa strpljivim čovjekom. Meni je lakše, sutra se ne sudaram sa svojim glupostima, ispadima, štetama što sam ih napravio, uvredama. Isto tako treba raditi. Da budem sličan Bogu, ne zato da zaradim novac. Bog ne prestano radi i ja ne prestano radim, kaže Isus. Onda i ja, ako sam na sliku i priliku Božju, moram ne prestano raditi, kreativan biti. Pa ako se ne isplati, a napravit ću neku igračku, nekome nek se dijete razigra, razveseli s time, i to je rad. Vrijednost rada je stvaralaštvo i ljubav prema Bogu i prema čovjeku. Razveselit ćeš nekoga, bilo čime. Sve što trpim, radim, rekao, što ću sa molitvama sad? Obećao sam i molitvu nekakvu. Ma neću ja ništa drugo nego najobičnije one tradicionalne litanije krvi Kristove, jer tamo mi je jako važan onaj redak krvi Kristova, bez koje nema oproštenja, spasi nas. A meni treba oproštenje da đavla istiram, odnosno da ga Bog istira iz ovoga, iz našega života. I što se tiče svete mise, ja sam imao idealne uvjete, išao sam svaki dan. Onda ljudima koji ne mogu otići svaki dan iz bilo kojeg razloga, ja kažem, ima jedna sjajna kapelica na svakom mjestu na svijetu, i kod kuće, i na radnom mjestu, i ma gdje god dođeš, to ti je najobičniji WC, toalet. Odi unutra, zaključaj se, klekni kraj školjke, zažmiri, ti ne gledaš u školjku, ni Bog ne gleda što ti je pred tobom, nego što ti je u srcu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, ispovjedam se Bogu svemogućemu, moj grijeh, Oče naš, svet, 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 koliko znaš. Samo dotakni o tajstvo svete mise sa ljubavlju i poštovanjem. Ko ona žena što je sleđa dotakla Isusove haljine pa ozdravila. Samo toliko. Evo i ovaj dodir, ovo poštivanje svete mise neka bude moj prilog za ovu dušu. Oprostio i grijehe za koje se nije pokajala, a sve nas potomke te duše oslobodi od zlostavljanja zlih duhova koji imaju pravo tu dok se taj problem ne riješi u našem rodu. I nagradi tu dušu za svako i najmanje dobro, jer je Bog i najgoroj duši na svijetu dao priliku da jedno jedino makar dobro djelo učini, da ima iskustvo kako je to divno kad učini dobročinstvo, pa je val Duha Svetoga, to jest ljubavi Božje, prelije iznutra. Eto, ja sam išao tako i u toj četvrtoj liniji, jedan dan sve je obavljeno kako treba, ulazim u autobus kad nema ljudi, jer sam išao na posao u 9 sati kad su svi već na poslu. Uđem unutra, uhvati me briga oko novca. Ajoj, nisam platio onaj račun. Ajoj, čovjeku nisam vratio dug. On me molio, ja obećao pred 10 dana, zaboravio. Ajoj, moram gore na tavanu promijeniti ona dva prozora, prokišnjavaju. Pa moram ovo, ajoj, ajoj, ajoj. Samo vidim, nemam ja novaca toliko koliko je tih mojih ajoj. Rekao, Bože, zašto se meni skamenilo srce? Ja sam bio čovjek koji nije imao ništa, pa sam bio vesel. Zašto ja sad ovako imam to u sebi. I vidiš kad kažem, Bože, ja sam njega već zazvao. To su oni neizrecivi uzdasi o kojima govori Sveti Pavao. Da se sam Duh Sveti zauzima za nas neizrecivim uzdasima. Ono što mi kažemo, a nismo ni svjesni. Jeli? Ja kažem, Bože, i meni postaje jasno.
Ja danas ovu svetu misu i ovaj dan prikazujem za ovog moga pretka. To je očito bio čovjek koji se nepravedno bogatio. Pa se njegov zloduh svojim oružjem, a to je novac, nabacuje na mene da prestanem moliti da se bavim sobom, jer ako mu izmolim otkupljenje, izgubit će i njega i sve koje je zarobio po njemu. Oprosti mu grijehe koje je počinio. Namiri štetu onima koji su oštećeni. Oprosti njima ako su u žalosti možda prokleli njega i sve njegovo potomstvo. Ja sam čuo dvije žene kad su im djecu povrijedili tamo. Jedna je proklela onu drugu obitelj do 9. koljena, druga do 15. I mislio sam strašno kako je puno dok nisam dobio jedno pismo internetom. Zagubio sam ga, ne mogu ga naći da odgovorim. Tamo kaže, moja je mama svoga brata proklela do 100. koljena i sve njegovo. Možeš misliti, predala đavu. Na njezinu odgovornost zloduh će se koristiti time, sve dok se ne pojavi neki mučenik koji će reći, Bože, s nama nešto nije u redu kad ovako živimo. I onda zapravo nastupa otkupljenje. To je bilo na tom mjestu. Iza toga idu dani. Isto tako idem rutinski, kako sam i obećao. Jedan dan opet ulazim u autobus, nema nikoga unutra. Primim se za onu metalnu cijev i otresem brzo ruku natrag, jer sam imao tako odvratan osjećaj u ruci. Kao da sam primio nečije mlitavo mlako muško spolovilo. Ja sam rekao, Bože, ja nisam normalan. Kako može biti takav osjećaj, a ja držim metalnu cijev? Vidiš, opet sam rekao, Bože. I meni dolazi u svijet. Nisam to ja. Ja ovaj dan prikazujem za ovog moga pretka, to je očito bio neki veliki bludnik, pa se demon bluda svojim gadostima nabacuje na mene da se bavim sobom, da prestanem moliti za njega. Oprosti mu grijehe, a nas potomke oslobodi od zlih duhova bluda koji nam ne daju ženiti se, udavati, uredne odnose muževa i žena, roditelja i djece, jer je to taj neprijatelj bluda koji rastavlja brakove preljubima, koji progoni djecu, abortira djecu, dakle rastura cijelo to ognjište života gdje ga Bog prekida liniju života koju Bog šalje iz naraštaja u naraštaj. Onda me to zainteresiralo da u rodu vidim što se to događalo, ko su ta dvojica bila i točno je tako bilo. Ovaj je bio gramziv čovjek, zapravo je bio vanbračno dijete, pa je onda napravio nered veliki tu kod diobe očinstva. Onda su se svi zamrzili, isproklinjali i ostali kao bijeda cijelo vrijeme svi do ovoga dok se ovo nije dogodilo. A ovaj drugi je bio alkoholičar i bludnik. Vrati se pijan, zabije nož u stol i prijeti svima da će ih istirati iz kuće. Kad sam prošao tih 30 dana za tih 30 duša, ja sam njih upoznao srcem kroz Gospodina i zauzeo se za njihov spas. Ko zna oni iz čistilišta koji su se patili tamo kad su izišli. Konačno se neko rodio među mojim potomcima ko će priznati ono što ja više ne mogu jer tijela nema. Znate? Evo, i moj rod se smirio ko kokice u predvečerju. Nema više ono, jesi čuo što se onom dogodilo, jesi čuo što je onaj napravio. Ali jako zanimljivo iskustvo je. Ja sam kroz ovakve molitve i muke svoga roda i roda moje supruge gdje sam se borio za spas braka, obitelj, cijelo vrijeme to je moja preokupacija. Dogodio se jedan trenutak, jedan teški dan, jedne kušnje, napasti koja nam je napravila tako jedan težak dan kad smo bili u Orebiću na plaži kod prijatelja nekakvih. Nikakvog razloga za nerede, a nered na nered cijeli dan. Pa Bože dragi, zašto je ovako? Ne razumijem zašto je ovakav dan morao biti. Samo ti znaš. I meni dođe iznutra riječ, ali na onom tvrdom bosanskom govoru mojih predaka. Nijesi se dobro opro vragu, trebao si ga batinom po glavi. Tako, Bože dragi, što je ovo sad? Kakav je ovo glas? Ko ovo govori? Kaže, to je tvoj predak iz 16. stoljeća koji je bio pravednik na zemlji, a sada je među svetima mojim. Pa rekao, što znači što je on rekao? Nisi trebao raspravljati sa ženinim vragom kad je pala u napast, nego si ga trebao udariti najtvrđom šutnjom pred Bogom. Tako bi oslobodio i nju i sebe. Kad neko padne u napast, nemoj ga napasti, jer ga je već đavao napao. Krotko podnesi i moli se tada, zazivaj krv Kristovu, pa ćeš osloboditi i sebe i njega i spasiti i brak i mir u obitelji i prijateljstvo naše.
Imamo nekog jako nastrpljivo čeka na telefonskoj liniji, ali predlažem da čak preskočimo ovu pauzu glazbenu sada, jer imamo još 15 minuta do ove završne molitve. Dakle, da ne gubimo vrijeme, jako vas je zanimljivo slušati. Pa da onda samo jedna pauza i srce je mrtvo. Prema tome možemo bez pauze. Možemo bez pauze. Ali primit ćemo poziv umjesto pauze. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, Vesi, Marija i poštovanje. Uvijek, izvolite. Ja bih samo jedno kratko, pola minuta, jedno svjedočanstvo. Mm-hmm. Molila sam se prije 15 godina preko telefona, odnosno rekla sam svoj problem gospodinu Vundalu sa svojim sinom. Zatim smo izmolili oče naš zajedno i kad smo završili, moj sin je došao, otvorio vrata i pita, strao je onako zbunjen. I kaže, pa majko, šta se sad dogodilo zadnjih 5 minuta? Ja se tako drugačije osjećam, se bolje osjećam. To je upravo, evo, nakon molitve koju je gospodin Vundalo i ja zajedno preko telefona izmolili. Znači, počenaš. Isto tako, mola bi i dalje da se moli preporučanu molitvi i rado bih ponovo došla do njega na neki način. Evo, hvala tu je s vama, tu je s vama. Hvala vama, tu je gospodin Vundalo sa svima vama. Molit će, evo, za 15 minuta. Za sve gledatelje molite zajedno s njim, naravno, tako da će se vaše molitve... Bogu ne treba puno riječi, Bogu treba iskreno srce. Mene pitaju žene, hoćete mi napisati, kaže, molitvu kako da molim za svoju djecu. Ja kažem, draga gospođo, pa zamislite da ja vašem djetetu napišem kako će s vama razgovarati. Vi bi mislili da je ludo dijete. Ma dijete mucaj, samo kad ti suzu vidim, ja znam što ti treba. To Bog traži. On traži otvoreno srce. Ja jedan put pitam ovako, zahvatite, za čas odeš ti u formalizam nekakav. Znaš. E sad ja idem svaki dan na svetu misu, ja se molim svaki dan, ja sam uredan čovjek, evo ti oholasti, voli đavo da budeš pobožan. I ja se umrtvim samo hladno unutra. Molim ja, ne živim, kako da ti velim. I ja u takvom stanju pitam, reko, gospodine, što mogu učiniti za tebe? A meni dolazi riječ, kaže, ja ne tražim da ti nešto učiniš za mene. Ja samo iščekujem da mi dopustiš da ja u tebi napravim djelo svoje. E to je Gospa činila. Neka mi bude po riječi tvojoj. Nikakvih posebnih pobožnosti, osim što je išla u Jeruzalem kad idu svi, jer je to zajednički čin Božjeg naroda. Bog sakuplja svoju obitelj u te svetkovine i te dane, jeli? Ali ona u svom srcu prebirala sve događaje. Eto. Znači, u svom srcu je uvijek bila okrenuta Bogu. Zato je Božji duh, koji je po njezinom djevičanstvu, sišao iz njezinog srca u srce Isusovo. Gledam na sebi, supruga kaže, ti ćeš još malo objesiti crkveno zvono oko vrata. Rekao, ako nađem, stavit ću i njega. Na. Pa imam karmelski škapular, imam čudotvornu medaljicu, imam Benediktov križ. Jeli? I sad gledam, na karmelskom škapularu imaš srce Isusovo i Gospu koja drži. Na čudotvornoj medaljici srce Isusovo i srce Marijino s druge strane. Uporno nam Bog šalje ta dva srca. Krist je riječ Božja. Ime mu je riječ Božja, piše u Otkrivenju. Ili Sveti Ivan kaže, riječ je tijelom postala. A Isus je sin čovječi, čovjek kao i mi iz Nazareta, u kojemu se utjelovila riječ Božja. Jeli? I zato Isus kaže, ne govorim ništa drugo nego što sam čuo od Oca. A Sveti Pavao kaže, živim, ali ne više ja, nego Krist živi u meni. Riječ Božja živi u meni. Utjelovila se sad i u mene. Ne mislim drugčije nego tako. Eto, srce riječi Božije je srce Isusovo i srce Duha Svetoga Božje ljubavi je srce Marino. Puno me je bunilo ovo kad ovi prigovori da je to idolopoklonstvo, da se klanjam čovjeku, zašto Gospi, zašto svecima. Pa ko je Gospa? Zaručnica Duha Svetoga. Pa Duh Sveti nije ljubavnik koji iskoristi ženu pa je ostavi, nego zauvijek ostane s njome. I Sveto Trojstvo je cijelo vrijeme bilo na okupu za vrijeme Isusovog života ovdje. U Isusu je bila riječ Božja, to je Sin Božji, druga božanska osoba. U Mariji je bio Duh Sveti, a s nebesa se čuo očev glas, ovo je sin moj ljubljeni,
u njemu mi sva milina. U svetoj obitelji je cijelo sveto trojstvo svugdje. I zato je važno, naš spas je upravo u ta dva srca koja nas vode Bogu. Ja sam doživio u jednoj molitvi gdje mi je Gospodin rekao: vodim te s majkom svojom k ocu. I mislim, šta je ovo k ocu, da bi iza toga počela ove očinske molitve i ova služba koju imam. Došla mi je riječ jedan put: moli za hrvatske rodove. Ja probam moliti ove litanije za duše u čistilištu, ali ne osjećam da je to to. Ja to molim, ali nema to one punine kao onaj unutrašnji živi odnos sa Bogom. Da bi ja godinama molio tu svoju očinsku molitvu, gdje počinjem da molim za oca, majku, djedove, bake, pradjeda, prabake, šukundjede, šukumbake i redom roditeljske parove do Adama i Eve. Pa zar to nisu rodovi? Onda sam 2017. posebno uzeo jednu devetnicu Litanija krvi Kristove i devetnicu svetih misa na nakanu, da to bude zadovoljština za sve neokajane grijehe svih hrvatskih rodova od Adama i Eve do danas. Da Bog oprosti taj dug koji leži, taj teret koji nose kao sudbinu svoju narodnu, da ovaj naraštaj mogne podnijeti ovo najteže vrijeme u povijesti što je baš na njega palo. Tako da to ja molim već godinama i zanimljivo je kad tu molitvu molim, onda obično ljudi dožive na nekim mjestima kad sam molio da Bog Otac žarki oganj svoje očinske ljubavi spusti na samo sjeme oca i majke kad je započinio život jedne duše. Ja vidio sam da je tu doživjela suzu nekakvu. Rekao: što si doživjela? Pa ono kad si spomenuo sjeme. Pa rekao: što je bilo s tvojim začećem? A to ti je tužna priča. Tata je mamu silovao i nikad nas nije priznao. Dakle, zločin u trenu začeća. I kad je Božja ljubav došla, to su suze oslobođenja bile. Imamo neko na telefonu pa ćemo primiti. Ovo nam je čak najvjerojatniji posljednji poziv večeras. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Na telefonu je Valentina. Izvolite, Valentina. Jako mi je drago što sam vas dobila, preko 100-tinjak poziva. Puno pozdrav vašem gostu, gospodinu Rajku. Recite, slušam vas, Rajku. Ovako, doživjela sam obraćenje prije 7 godina. Ja, moja kćer i zet. Jednostavno, upravo to, zahvaljujući dragom gospodinu, evo sad sam dobila i treću unučicu. Sotone je radio svoje, da nemam svoje potomke, to jest unuke. Eto, Bogu hvala i slava i svemu. Evo i sad me trenutno Sotona napada, jer jednostavno teško i govorim to svjedočanstvo. I puno se zahvaljujem dragom Bogu što je se gospodinu Rajku, što mu je dao snagu da može toliko se boriti protiv Satone, jer zna koja je to težina. Jer evo, mene srce sad raspara i imam velike napasti od Satone. Eto, Bogu hvala i slava i hvala, promijenio život meni i cijeloj obitelji. Hvala vam na javljanju. Kad god imate muku bilo kakve vrste, ili rasijanost, ili da vas guši, ili bilo kakvo zlo koje vas napada, ili da vas obuzmu zle misli, ili glasovi nekakvi, samo ponavljaj u srcu: ali blago, krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas. Krvi Kristova, blago to ponavljaj. Više budi u tim riječima. Ako ustraješ dulje vrijeme, napasnik će klonuti i otići i vidjet ćeš da se osjećaš jako dobro iza toga. Imamo još jedan poziv iz režije, mi javljaju, pa ajmo i njega primiti. Ovo neka bude možda posljednji, pogotovo ako ima pitanje. Halo, dobro večer. Dobro večer, hvaljen Isus i Marija. Uvijek, izvolite. Ovako, ja sam preobraćenik iz Srebrenice. Znači, u 50. godini dobila sam sakramente pored matičnog vjenčanog i crkveno sam vjenčala koji imali su od Međugorja. Jedno pitanje. Može. Zašto mladi svećenici ne produže misu i ne objasne baš sad ovoj temi, znači grijehe pokoljenja pradjeda, prabaka itd. itd. Izmoli misu šablonski i
ono, u ime oca dobro. I sina i duha. Da, dobro, ne bi baš rekao da se misa izmoli šablonski, misa ima svoja pravila, ali pretpostavljamo da je pitanje zašto se možda više o toj temi ne razgovara. Ja bih radije rekao jednu stvar. Operira se sa dva termina. Rodovsko stablo, a mi to stablo imamo drugčije riješeno u tradiciji katoličke crkve. Molitve za duše u čistilištu. To je molitvena praksa kroz cijelu povijest crkve. Čak sveti Pavao na jednom mjestu kaže, kad govori o uskrsnuću mrtvi, kaže ako nema uskrsnuća, zašto se onda neki vaši krštavaju u ime svojih pokojnih. I to ne smatra lošim. Ima baš u poslanici jednoj svetoga Pavla tamo. Dakle, ovo nisu molitve za rodovsko stablo, jer Krist nije šumar koji liječi stabla, nego ovo su molitve za duše u čistilištu. Treba biti oprezan kod ovih novih pobožnosti što su se pojavile, jer kad Sotona ne može odvratiti nas od Boga, onda se prerušava u duhovnog učitelja i vođu. I može nerazborite ljude koji ne provjeravaju duhove i te kako prevarite. Tako sam imao jedan slučaj. Poznavao sam jednu mamu i kćer, muž ih je napustio, odnosno otac. Baš su bili onako izranjeni jako. I gdje god je čula ona da neko ima Božje darove, trčala tamo, polagali ruke na nju, molili u jezicima, ne zna šta sve nije bilo. Ta duša je postala potpuno opsjednuta. I jedan dan dođe, kaže, dobila sam dar molitve u jezicima i onda me Sotona napao, pa sam ga ja egzorcirala i zapovjedala sam zapovjedam ti zli duše Emanuel da iziđeš iz mene. Ja kažem, ženo Božje, ti čuješ šta govoriš? Da, zli duše Emanuel, preko Emanuel Krist. Ta djevojka je toliko iznakažena lica i tijela bila na kraju da je izgledala ko avet, hodala ko mjesečar po crkvi, pola mise uđe, iziđe vani i jadna stradala, umrla je, jednostavno je umrla. Uništio ju je Sotona. Zato niste našli dušu na cesti da je date svakome. Gledaj unutra mir. Ako imaš unutrašnje iskustvo mira, Bog je uvijek u miru. Onda otvori srce i pokaži nekom, ali ne trčati formalno ovome ili onome. Zapamtite da je u samom apostolskom zboru bio jedan apostol koji se zvao Juda Iskariota i piše u evanđelju uđe u njega đavao kad je donio odluku, kad se grešno pričestio. Ako je mogao u apostola ući, može u svakoga ući. Niko od ljudi nije pošteđen od takve kušnje. Prema tome, Bog će suditi svima, nemojmo mi svima, ali je činjenica da Bog stoji iza svoga dijela, a sveta Euharistija je Božje dijelo. I Bog jamči to. Sveti sakramenti su Božje djelovanje, živo Božje djelovanje. Eto. Evo nas, dragi gledatelji, do ovog trenutka kad ćemo zamoliti gospodina Bundala da se zajedno s vama pomoli za sve vas. Dakle, uđite u tišinu što gospodin Bundalo kaže. Uđite u sebe, molite srcem, budimo svi zajedno, a gospodin Bundalo će sada, evo prije kraja emisije, moliti zajedno za sve naše gledatelje i za sve njihove nakane. Ma reći ću vam, kad sam jednom pitao, rekao, gospodine, kad si mi već stavio u javnost, što želiš postići ovim što sam ja u javnosti? Kaže, nastoj postići samo jedno, da postanu unutrašnji ljudi, u sebi će naći učitelja svoga. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O ljubavi Tvojoj, Gospodine, pjevaću do vijeka. Ljubljeni trojedini Bože, Oče, Sine i Duše Sveti, ljubavi moja s Marijom, Tebi se klanjam, Tebi vjerujem, u Tebe se uzdam i Tebi se posvećujem sa svim domom i potomstvom svojim i sa svim svojim ljubljenim ljudskim rodom. Milostivo pogledaj sve ove duše koje si danas u ovoj emisiji okupio u zajedništvo Tvoga duha i Tvoje istine. Priđi svakoj snagom svoje božanske istine i istjeraj sve tragove i prisutnosti oca laži i ubojice ljudi od početka i iscijeli njihove rane. I daruj nam mirnu i blaženu noć svima. Zaštiti naše potomstvo i sve one naše brakove i sve one duše koje si Ti položio naš životni put.
sve one koji misle na nas, koji nas zovu, koji čeznu da se čujemo. Ti si njihova utjeha. Ne želim ni jednu dušu zadržati za sebe, nego ih sve tebi predajem. Onog trena, kad netko pomisli na mene, ti ga primi, Gospodine, tebi ga prodajem. Cijeli ljudski rod, cijeli ljudski rod. I to sve naraštaje, prošle, sadašnje i buduće. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi još na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Mario Zaručnice, Duha Svetoga i Kraljice Mira, moli za nas. Svi sveci i svetice Božije, molite za nas. Neka Božja ljubav bude vazda s vama i mir Kristov koji nadilazi sve stvarnosti stvorene. Neka trajno prebiva na vašem biću i životu po Kristu Gospodinu našem. Amen. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Gospodine Bundalo, evo za zaključak, za kraj naše emisije, razgovarajući dakle o spasenju, putu spasenja, koju biste preporuku ili da kažemo recept dali našim gledateljima kako da ga sami pronađu, odnosno kako da dođu do toga cilja? Mnogi se roditelji žale da im djeca su vjerovala u Boga pa sad ne vjeruju. Shvatio sam, nije to vjera što mi njima govorimo. Nije to vjera što njima govore svećenici, vjeroučitelji. To su sjemenke vjere. Prava vjera nastupa onda kad nama treba spasenje, jer mi vjerujemo u spasitelja našega Isusa Krista. Prema tome, ovo je samo priprava za onaj trenutak kad će nam Bog u nevoljama dati nadahnuće da se obratimo Kristu. Pa kad doživimo otkupljenje, oslobođenje, nitko nas više od Krista odvojiti neće. Zato sam ja govorio i da je naš vjeronauk krivo koncipiran. Koncipiran je školski da informira o stvarima vjere umjesto da formira vjerničku dušu. Da dovede dušu do molitvenog iskustva i Božjeg mira u sebi, taj mir će duša cijelo vrijeme tražiti. Zato osobno se rađamo, osobno dolazimo na svetu ispovijed, osobno griješimo, osobno ćemo umrijeti. Ničiji porod nije bio kao moj, ničija smrt neće biti kao moja, ničiji život nije kao moj. Zato i moja vjera je primjerena mome zvanju i poslanju i Božjim darovima što mi je Bog dao. I što je Božja volja za mene? A Božja volja je za mene da prihvatim njegovoga duha i njegovu istinu, to jest da prihvatim Duha Svetoga u vidljivom obliku Blaženu Djevicu Mariju, jeli? I Isusa Krista u kojemu je riječ Božja, Sin Boži. Znači, idimo srcem k srcu. Tu se susret događa. A nemojmo vjeru držati u razumu, u vanjskim formama koje se, kao što vidite, mijenjaju svaki čas. Svako vrijeme ima neke svoje običaje i onda kad ode u formalizam, to postaje kršćanska magija koja ne vodi k Bogu, nego mi postajemo veliki, jer ja sam sad izmolio, ne znam, 5 kila krunica, pa onda 20 deka hodočašća, pa ne znam, pravim onu konu, Mađaricu slažem, kolače nekakve, e sad ću ja ići u nebo. Ma neće baš tako biti. Ja moram biti u nebu sada. Ali kojem nebu? Ma ne ovom materijalnom nebu. Zažmiri i shvati da je beskraj i vječnost iznad tebe i kroz srce uđi u ta Božja nebesa gdje Duh Božji prebiva iznad tebe koji je veći od svega što je stvorio. Tu ćeš naći mir. U tu dubinu ne može ući Sotona osim ako ga ti ne uvučeš unutra. U svoj život. Ako ga uvučeš, on ti neće dati da ideš u taj smiraj. Bog nama nije slučajno dao noć i tišinu. Kad je noć, mi nešto vidimo u sebi. Kad je tišina, mi nešto čujemo i razgovaramo u sebi. E to su izvori s koje strane Bog dolazi. Sve ostalo dolazi izvana. Svi ljudi, svi demoni, sve je izvanjsko. Ideje, misli, požude, vidiš ono, aha, moram ići tamo, ne, idem tamo. Sve je izvana. I taktika zloga je da nas izvuče izvan sebe. A imaš najobičniju seljačku primitivnu mudrost. Kad vide nekoga ko glupo živi, kaže, pusti ti njega, doći on k sebi.
kad dođe k sebi, doći će Kristu u sebi, odnosno životu svome u sebi, i kad se nađe, shvatit će što je bila glupost, a što nije. I cijela naša muka je u tome što mi smo stalno izvan sebe. Uključi tišinu i vrati mrak u svoj život, pa ćeš živjeti s Bogom. I kad takav dođeš naspavan i iz tišine, tebi će svijet izgledati sasvim drugčije, točno onako kako ga Bog vidi. I onda ćeš znati razlikovati dobro od zla. A ako to ne činiš, pristaćeš u svako zlo i činiti sebi štetu i drugima, jer ideš kao i svi drugi koji idu izvan sebe, pa pogledaj na šta liči svijet. Zašto? Jer svijet nije u sebi. I zato treba nekakva velika katastrofa da propadne sva iluzija ovoga svijeta, da se konačno vratimo sebi. Nije Bogu do toga da uništi svijet, nego da dođemo k sebi i njemu u sebi. I onda je moguće spasenje. Hvala vam lijepa. Evo, ovo je doista bilo na kraju ovako nadahnuto upravo onome o čemu smo večeras razgovarali, i vjerujem da su mnogi ljudi čuli upravo ove vaše riječi i ovu potrebu da se nekako ovako vratimo. Se živi. A ako nećeš ovim putem, sve će izgledati bajno i na kraju propasti, pa i ti. Hvala vam lijepa na svim i na ponovnom gostovanju. Moru milosrđa, rado vas dočekujemo. Evo, prije godinu danas ste nam bili u gostima, nadamo se da ćete nam opet doći. A vas, dragi gledatelji, drage gledateljice, molim da budete s nama i za sljedeća dva tjedna. Pripremamo posebne goste. I evo, molite na tu nakanu da nam dođu, da se ne dogodi nešto, da se njihov dolazak izjalovi. Tako da neću vam sada reći njihova imena, saznaćete ih na vrijeme, ali evo, pridružite nam se i molitvom u njihovom dolasku. Hvala vam najljepša. Ostanite naravno još pola sata, odnosno čak i nešto malo više u našem klanjanju, i želim vam lijepu, ugodnu i blagoslovljenu noć.
Gospodine, želim ovaj dan, pa čak i ovaj tjedan, završiti na način koji si mi pokazao i na koji si me pozvao u današnjem evanđelskom odlomku, u kojem smo čitali 9. poglavlje Lukina evanđelja od 18. do 22. retka, gdje Luka pokazuje trenutak kad si se povukao u osamu i proveo vrijeme u molitvi. Želim se na kraju ovoga dana povući u osamu, u ovo vrijeme koje mi daješ, koje mogu pred tobom provesti. Želiš da budemo samo ti i ja, sa svime onim što se nalazi u mome srcu. U prvom redu, Gospodine, želim razmišljati o osami, o samoći, o higijeni svoje duše, svoga uma, čitavog svoga bića. Kad se povučem i kad sam pred tobom, onda mogu vidjeti kakav sam zaista. Daješ mi to vrijeme kako bi se susreo sam sa sobom pred tvojim svetim licem koje je puno milosrđa, blagosti, nježnosti. Lice koje ne osuđuje, lice koje se ne ismijava, lice koje se ne šali, lice koje je puno razumijevanja, želi se susresti sa mnom ovakvim kakav jesam, bez uljepšavanja, jer takav ti se sviđam. Najviše voliš i raduješ se tim trenucima kada sam autentičan. Neka mi, Gospodine, tvoj duh pomogne stati sa svime što je se nakupilo tijekom ovog tjedna u mome srcu, u mome umu. Neka mi pomogne biti ovdje pred tobom sa svime onim što je tamno, mračno, sramotno, bolno. Daj mi snage, Gospodine, i probudi u mome srcu još veću želju da ovo vrijeme gdje smo samo ti i ja iskoristim osvješćujući si tvoju prisutnost, tvoga nježnoga, blagoga, milosrdnoga lica. Imam li u svome dnevnom rasporedu trenutke kada se povlačim u osamu, kada njegujem svoje srce i kada tražim Gospodina i s njime odlučujem o svemu, s njime planiram i s njime radim? Ne bojiš li se samoće, ne bježiš li od toga? U biti, ne bojiš li se
onog nereda u svome srcu, u svome životu? Ne bojiš li se da će istina izići na vidjelo? I ne umara li te to bježanje, to potiskivanje, to glumljenje? Ne muči li te to što se ne usudiš? Iskoristite trenutke samoće, osame i da budeš sam sa svojim gospodinom. Blagoslovi, gospodine, ove trenutke samoće, tišine, ove trenutke kada sam ti i ja zajedno. Dopuštam ti, gospodine, da ti sada govoriš. Slušat ću te i prestat ću govoriti. Gospodine, ne samo da si me izveo u osamu, ali si se izborio da me u toj osami pronađeš, da me u toj osami susretneš. Divan si, gospodine. Divim se toj tvojoj diskreciji, tvojoj domišljatosti i tvojoj borbi za mene. Izveo si me i izvodiš me u vrijeme i prostor gdje smo samo ti i ja. I u tome prostoru, obavijenom nježnošću, sigurnošću, blagošću, postavljaš mi pitanje: tko sam ja za tebe? Ti nisi političar. Ti ne tražiš politički ispravan odgovor. I možda ne želiš toliko čuti taj odgovor, koliko ti je stalo do toga da ga u prvom redu ja sam čujem. Da stvarno čujem ono što mislim, što osjećam i što smatram da si ti za mene. Ali da čujem svoj odgovor, ne onaj odgovor iz katekizma, ne odgovor od nekih učenih osoba, popularnih, poznatih, vrsnih teologa, a da čuješ i da čujem onaj svoj trenutačni odgovor na pitanje koje mi postavljaš. A vi, što vi kažete, tko sam ja? A različiti odgovori se vrte po mojoj glavi, naviru različite misli. Neke od njih su da si prijatelj, da si spasitelj, da si otkupitelj. I svi su oni ispravni. Ali ako si netko važan u mome životu, ako si moj otkupitelj, ako si najvažnija osoba
o kojoj toliko lijepo razmišljam, pjevam. Zašto se onda pojavljuju trenuci u svakodnevnom običnom životu, na radnom mjestu, u razgovoru s prijateljima, u rješavanju različitih problema, da te ne poznam, da te se sramim i da se baš ne vodim tvojim naukom, tvojim riječima, tvojim primjerom? Ne zamjećujem li u svome životu taj raskorak između teorije, govora, deklaracija, svjedočanstva riječima, a onom praksom, djelima, postupcima, konkretnim pristupom čovjeku, njegovoj životnoj situaciji? Vlada li tu harmonija, sloga, ili ima tu itekako raskoraka, kontradiktornosti, pobijanja? Pa zahvaljujem ti, Gospodine, što ovim trenucima mogu tako iskreno pogledati na sebe, na svoje srce, na svoje uvjerenja, na svoju vjeru. I ti to gledaš, omogućuješ mi to i raduješ se svakom mom odgovoru, bez obzira koliko on bio u skladu sa katekizmom, sa naukom crkve. Raduješ se iskrenom odgovoru. Želim, Gospodine, da zaista sa Petrom odgovorim čitavim svojim bićem da si ti Krist, pomazanik, da si ti utjelovljeno, vidljivo lice milosrdnoga Oca, da te možemo opipat, da našeg Oca milosrdnoga možemo čuti. Svojim duhom, Isuse iz Nazareta, moj Gospodine, pomozi mi u ovim trenucima motriti lice moga nebeskoga Oca, koje mi pokazuješ svaki dan u različitim životnim situacijama, kroz svoju riječ, kroz one osmijehe, kroz ona rukovanja, dodire s ljudima. Isuse, pomozi mi doći do onog nepravoga, ali trenutno autentičnog odgovora na pitanje koje mi postavljaš: tko sam ja za tebe? Ako odgovorim da ne znam, daj mi snage da te htjednem upoznat i da htjednem doći do toga odgovora. I da ti drugi put kad me budeš pitao tko sam za tebe, mognem potpunije, spremnije i ljepše odgovoriti na to pitanje. Thank you.
sin dostojan. Samo ti si dostojan. Jer od tebe je sve i za tebe je sve. Tebi slava pripada. Ti si dostojan. Gospodine, ne samo da me tvoja diskrecija, obazrivost, pažljivost, nježnost, nenametljivost zadivljuje, ali isto tako tvoja odlučnost, hrabrost, tvoje otvoreno i iskreno
govorenje o sudbini zrna. Ne farbaš oblake, ne zamagljuješ oči svojim učenicima, ne obećaješ im brda i doline. Govoriš o stvarnosti, konkretnosti zrna iz kojega se rađa novi život. I da bi se rodio novi život, da bi nikla nova biljka, zrno mora pasti u zemlju, obumrijeti, strunuti. U potpunosti se sa zemljom poistovjetiti, sjediniti snov s njome. Govoriš o vrlo bitnoj i važnoj dimenziji puta učenika koji ide za tobom, a to je križ, to je neprestano umiranje starog čovjeka kako bi se rodio novi čovjek, pravi tvoj učenik. Pitaš me, Gospodine, prihvaćaš li taj put? Znam da želiš biti novi čovjek, slobodan, zdrav, radostan, pun života. Želiš li proći taj put koji u sebi sadrži obumiranje, napuštanje, ostavljanje svega što je staro, svega što ne dolikuje djetetu Božjem, svega onoga što umanjuje njegovo dostojanstvo, svega što ga ograničava. Prihvaćaš li tu logiku? Želiš li u ključu te logike proživljava svoju svakodnevnicu? Vjeruješ li mi da ću te ja provesti kroz taj proces i dovesti do novoga života, do uskrsnuća, do vječnog zajedništva i jedinstva sa mnom, s Otcem i s Duhom Svetim? Vjeruješ li? Još jedan put te pitam. Vjeruješ li? Divno je dakle tanio, klanjamo se smjerno mi, stari zakon žrtvi novo, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekovoj, nek spoznanje dopuni. Bogu Ocu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavimo častimo ih dušom svom, k Duhu Svetom nek se vinu, glas izdikovom jednakom. Amen.
Kruh s neba dao si njima, koji svaku slast u sebi ima. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, koji si nam u divnom sakramentu Euharistije ostavio uspomenu svoje muke, podaj nam, molimo, tako častiti sveta od tajstva, tijela i krvi Tvoje, da vazda osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Isus, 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 Isus. Nek te Gospod blagoslovi, licem svojim obasja i nek čuva te pogled svoj, nek na te svrati i slovi licem svojim obasi i nek čuva te pogled svoj, nek na te svrati.